Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobro vam večer u trećoj bujici nove 16. sezone u kojoj ćemo još bliže doći fascinantnoj brojci od 2000 emisija. Ove ćemo i sljedeće godine prijeći brojku od 1900, a onda na jesen slijedi i Urnebesna fešta. Imamo tu radost, tu privilegiju za sve vas koji nas sa strpljenjem pratite, da prije nego počne jesenska šema Z1 televizije, možemo sebi i našim suradnicima priuštiti možda i koji spot više i možda i ne baš precizan početak, ali zato i dulje trajanje. Za večeras u posebnom izdanju, trećem po redu, u kojem se bavimo dramatičnom situacijom uoči sutrašnjeg sabora Domovinskog pokreta, imamo jednog sjajnog gosta u studiju Partnerske slavonske televizije. S nama je jedan od ponajboljih hrvatskih ustavnopravnih stručnjaka, doktor znanosti Mato Palić. Idemo odmah do studija u Slavoniji, na televiziju Slavonije i Baranje. Profesore Paliću, dobra vam večer. Hvala vam lijepa na odazivu u ovo posebno ljetno izdanje Bujice. Dobro večer vama. Hvala vam na pozivu u emisiju i pozdravljam sve vaše gledateljice i gledatelje. Nešto kasnije sa otoka Hvara. U Bujicu će se po prvi puta ove sezone uključiti ugledni politički komentator, značajni publicist, novinarska legenda Tihomir Dujmović, a u 21.00 sa jedne lokacije u Zagrebu gdje je okupio većinu izaslanika za sutrašnji sabor Domovinskog pokreta, javit će nam se kandidat za predsjednika te stranke ekskluzivno u svojem zadnjem nastupu prije izbornog sabora. Znači, razgovarat ćemo sa gospodinom Marijom Radićem. I večeras imamo 10 priloga, vrlo zanimljive teme, a na početku Bujice, bez cenzure, kako ne bi to bilo 30-40 sekundi ili možda minutica, kao na nekim drugim takozvanim mainstream televizijama, mi objavljujemo bez ikakvog kraćenja sve ono što je danas na Trgu Svetoga Marka u Zagrebu rekao gospodin Mario Radić, a Domovinski pokret pratimo zbog toga jer sutrašnji izbor zapravo po mišljenju mnogih hrvatskih intelektualaca određuje ne samo smjer te stranke, hoće li se sunovratiti totalno propast ili se ponovo dići kao Feniks iz pepela. U svakom slučaju sutrašnji događaj implicira i imat će utjecaj na budućnost hrvatske politike i hrvatske države. Pogledajmo Marija Radića. Dobar dan svima. Evo, upravo sam se vratio sa svih terena koji sam bio. Neke kolege su me pratile od vas, nek tako da znaju. U kontaktu sam sa svim članstvom, danonoćno i ja i moje kolege. Članstvo je jako zabrinuto. Ova situacija koja se sada događa, da se ne da predstavnicima kandidata da imaju svoje predstavnike pri brojanju glasova, neće proći na tom saboru, ja vam to tvrdim, jer gledajući nas kao stranku, mi smo stranka koja se prvenstveno stvari koje tražimo su konzervativne vrijednosti. S druge strane, tražili smo puno inicijativa kao što su referendumske inicijative, elektronsko glasovanje, dostupnost svih promatrača u transparentnosti izbora i u ovom trenutku da naš sadašnji, a od sutra bivši predsjednik ne dopušta to, je skandalost. Evo, recimo, jučer sam isto saznao da je bio u Istri, nisu mu dali podršku, on je na silu stavio objavu da ima podršku te županije. Mislim, to iznutra ljudi, to je jedan ogroman bunt koji trenutno traje u stranci. Ponavljam, ja ću kao predsjednik, pozvao sam ga da i on se pridruži mojoj inicijativi, da usvojimo demokratske standarde po principu jedan član, jedan glas, da se zovemo novi sabor koji će promijeniti statut. Vidim da to nije, nema odjeka i nema odaziva na to. S treće strane, neki od vas kolega isto tako znate, s ovih televizija nekih su zvali ga. Ja sam pristao odmah na prvu, na sučeljavanje.
Vidim da klimaju neki od vas, tako da znate o čemu pričam. Znate da nije pristojno sučeljavanje. Sad je već kasno, meni je krivo samo što ga nisam pozvao, dođe i sa čipom i sa zaštitarima na sučeljavanje. Jer očito to mora biti prilike neki vatrozid oko njega da bi bio na sučeljavanjima. Poziv i dalje vrijedi, bilo kada i bilo gdje. Bilo gdje, evo, možemo tu odmah stati. Pozivam još ovom prilikom još jedan put. Sve ljude. Znam da su pod pritiskom, sad sam pričao, dok išao vamo, sjedim od članova izaslanstva. Mislim, to više, ovo je političko nasilje koje se događa u stranci. Ovako stranka na ovaj način, demokratska, ne može funkcionirati. Ovako funkcioniraju možda neke stranke u Sjevernoj Koreji, na evropskom tlu, mislim da toga nema. Sve te priče oko toga da je statutarno je ovako jednako, kod nas statutu piše da je glasovanje javno ili tajno, a u pravilniku o provedbi izbora piše isključivo tajno. Ovo su nama prvi izbori gdje imamo dva kandidata, tako da se kolege ne pozivaju na prijašnju praksu. Kad je jedan kandidat, naravno da ne mora biti prebrojavanje glasova, u stvari to je bilo aklamacijom do sad. Pa mi evo kao stranka očito imamo taj jedan demokratski proces koji moramo proći. Još bih jednu stvar samo rekao. Vidim da je jako puno mailova, poziva bilo članstva. Vrh stranke, gospodin Penava jednostavno preko tog kako je jednostavno privatizirao stranku, ja recimo nisam znao za jako puno i poziva, inicijativa i svega. To se više nikad neće dogoditi. Ja kad postanem predsjednik stranke, imat ću neposredan kontakt sa članstvom. Mi moramo prožeti te jednostavno članstvo i vrh stranke. Moramo demokratizirati procese, a ja ne mogu vjerovati da neko, da mi sada danas pričamo, 2024. godine, već dva dana na temu, da neko želi uzeti kutije, odnijeti u mračnu sobicu i pustiti bijeli dim i reći ko je pobjedio. Ja vas molim, evo i vas predstavnike medija, mislim, postavite se na taj način, nemojte da uzima stranu ni... Ovo nije strana ni Radićevima Penama, ja ne vidim tu dvije strane. Ovo je jednostavno priča o tome da mi koji smo za najviše standarde transparentnosti, mi obaramo u blato sve te standarde, u blato. Ne postoji gori način od ovoga načina da se pokuša definitivno ukrasti izbore. Ovom prilikom još ću odgovoriti svim članovima koji me danonoćno zovu i govore da li mogu doći pred hotel Internacional. Ja sam odgovorio da mogu, evo, s ovim putem javno kažem. Očito neko želi ukrasti stranku, očito neko želi na jedan netransparentan način održati ove izbore. Evo, pozivam ih da mirno, dostojanstveno budu tamo i da pokažemo pravo lice koje šalje Domovinski pokret. Eto, čuli smo upravo Marija Radića, namjerno smo pustili kompletno sve kako ne bi nitko mogao govoriti o manipulacijama, montažama i nečemu što će biti tema i nešto kasnije u večerašnjoj emisiji, ma koliko trajala. A ja sam, kao što vidite, sam u studiju, ali zato u slavonskom studiju naše partnerske televizije imamo gospodina profesora Palića koji vrlo rado prati razne situacije u raznim političkim strankama. Pratio je i svojedobno kada je pola SDP-a na čelu sa Bernardićem napuštalo tu stranku pa su je predviđali totalnu propast. Međutim, SDP se tada digao. Pratio je i mnoge druge situacije kada je bračni par Raspudić otišao iz Mosta. Pratio je Fokus, prati i Domovinski pokret i zbog toga večeras pitanje upravo na tu temu. Gospodine profesore, kako ste vi i kao ustavno-pravni stručnjak, jer vidimo da je tu mnogo polemike i oko statutarnih prijepora, ali i kao čovjek koji analitički prati u krajnjoj liniji hrvatsku politiku, kao građanin, doživjeli sve ovo što se dogodilo sa trećom po rejtingu političkom strankom u Republici Hrvatskoj? Pa, mislim da bi se mogli složiti da bi bilo puno bolje za Domovinski pokret kao političku stranku koja participira u vlasti u Republici Hrvatskoj po prvi puta nakon ovih parlamentarnih izbora koji su održani u travnju ove godine, da se nisu
našli u ovoj vrlo nezavidnoj situaciji, gdje se zapravo vidi da postoje nekakve dvije strane, da tako kažem, i da su njihovi stavovi u nekakvoj perspektivi domovinskog pokreta dosta različiti i to će se na neki način rasplesti u određenoj mjeri sutra tijekom dana. Zavisi o tome kada će završiti rezultati glasanja za predsjednika stranke, potpredsjednika i za članove domovinskog odbora. Mene je to sve skupa na neki način iznenadilo, iako je bilo turbulencije i u drugim političkim strankama u Republici Hrvatskoj, da se to dogodilo zapravo vrlo brzo nakon što je Domovinski pokret napravio jedan dobar rezultat na prošlim parlamentarnim izborima i pokazalo se temeljem raspodjele mandata koja je bila nakon izbora da se zapravo neće moći formirati vlast bez zastupnika Domovinskog pokreta, čak i unatoč činjenici da su neki odustali od suradnje i koalicije sa HDZ-om. Gospodine Palić, to sve, da. Izvolite, oprostite, nisam vas htio prekinuti. Kuda će to sve skupa dalje ići, vrlo teško je predvidjeti i ono što je vrlo važno pitanje, kako će klub zastupnika Domovinskog pokreta funkcionirati kad 15. rujna Sabor ponovo počne s radom, hoće li ostati u ovom sastavu u kojem je i da li će doći do nekakvog osipanja i smanjenja broja. Ono što je bio zapravo jedan od ključnih prijepora, i to se vidi sa današnje presice, je sad ću vas pitati kao stručnjaka, sam zapravo proces koji je uslijedio pred taj Sabor. Moderne političke stranke izbjegavaju imati jednog kandidata, jer kao što je i Penava znao govoriti, kritizirajući svojedobno gospodina Plenkovića, stranka ne može biti taoc jednog čovjeka. S druge strane, kao kandidat za potpredsjednika tadašnje svoje stranke HDZ-a, inzistirao je na tajnom glasovanju. Ovdje on to, poput nekog tiranina, kao što kažu neki članovi Domovinskog pokreta, ne dopušta. Promijenio je zaštitare, što nas podsjeća na onu epizodu Glavaš, Sanader, Borbaši. Ne samo da ih je promijenio, nego mi se čini da je uzeo drugu, nakon što je već poslao na rudžbenicu jednoj tvrtci, uzeo je drugu tvrtku, a pod njezinom licencom će zapravo doći, po mojim informacijama, zaštitari treće tvrtke koju na platnom spisku ima grad Vukovar, a poznata je po tome što su prilikom opsade Svetosavaca u Vukovaru čuvali Porfirija. Dakle, likovi koji su čuvali Porfirija kad je bio u Vukovaru će sada određivati o tome tko smija, tko ne ući u Internacional sutra i možda neće dati na uvid kutije sa glasovima, što me podsjeća na ono nakon 45. Znate kad se stavljalo za Tita ili za Šuba ili prije toga za Jeftića i ovo. Uglavnom, kako vi na to gledate? Jesu li to ti demokratski standardi zbog kojih se druge kritiziralo, pa tobože iz tih razloga izašlo iz HDZ-a, da bi se sad vratilo u naručje, zgrabilo fotelje i provodilo samovolju koja je bila predmet kritike? A kad govorimo o izboru predsjednika Domovinskog pokreta, jel nekako je fokus javnosti najviše vezan baš uz to, svaki od ta dva kandidata, dakle i gospodin Radić i gospodin Penava, imaju pravo uvida u glasačke listiće nakon što su prebrojeni. Dakle, ne mogu se provesti demokratski izbori ni za, sada upotrebi jedan izraz iz bivše države, za mjesnu zajednicu, ako kandidati koji su sudjelovali na izborima, ako ih je više, dakle nemamo jednoga kandidata trenutno, ne mogu provjeriti koliko glasova delegata su dobili oni, a onda zapravo zaključiti koliko glasova delegata je dobio drugi protukandidat. Ove tvrdnje da nije moguće po statutu DP-a i po pravilniku o provedbi izbora osigurati sudjelovanje promatrača na prebrojavanju glasovima nisu istina. Dakle, činjenica da taj dio postupka provodi Središnje izborno povjerenstvo
a da recimo 3 od 5 članova Središnjeg izbornog povjerenstva su ujedno i kandidati za domovinski odbor, govori o tome da će ti ljudi sami prebrojavati glasačke listiće na kojima je njihovo ime. I to je tek argument da netko treći, a ne da oni sami sebi budu sami suci u svoje stvari, da tako kažem, može biti prisutan kad se ti glasački listići budu prebrojavali. I te tvrdnje, kažem, to sam nešto čuo, jel, da nije to u skladu sa statutom i sa pravilnikom. Naime, iznad statuta i iznad pravilnika Ustav Republike Hrvatske, u kojem vrlo jasno piše da unutarnje ustrojstvo političkih stranaka mora biti u skladu sa demokratskim ustavnim načelima. Transparentnost u postupku izbora predsjednika stranke, koji je prvoklasni postupak izbornju unutar svake političke stranke, sad je to DP, u perspektivu i na izbore idu i članovi SDP-a i tako dalje, je to pitanje gdje se zapravo bez osiguranja transparentnosti stvara sumnja oko toga da li je volja delegata upravo onakva kakva je utvrđena ako imate dva kandidata i ako je situacija između njih ovakva kakva je trenutno na relaciji Radić-Penava. Gospode Paliću, već kod samog, prema mojim informacijama, smatram da je naša redakcija i Z1 da su dobro upućeni u događaj tamo. Zato nas i nazivaju valjda kriminalnom televizijom, a kroz ovaj studio su prošli stotine puta. Hvala im na tome. To je bilo prije nego što su se dohvatili vlasti. Osporavan je čak i sam proces odabira izaslanika. S druge strane, događalo se da ljudima koji imaju pravo po dužnosti u domovinskom odboru biti automatski i dakle na saboru, prvo su ih izbacili iz domovinskog odbora protustatutarno. Kada su krenule sve te situacije, već samo sazivanje sabora 31. kolovoza, s druge strane manipuliranje odredbama o izaslanicima, onemogućavanje nekima koji su imali pravo da budu prisutni. S treće strane, ignoriranje u potpunosti cijelih izbornih jedinica, 3 županije, Varaždinska, Krapinsko-Zagorska i Međimurska. Gospodin Dretar je dobio više od 10.000 glasova, 5. izborna 30.000. Niti jedan izaslanik, a iz 5. ukupno 19. Gore ima i vijećnika, mali Tin Hrgović, dužnosnik mladi Tin Hrgović, pravnik je, vaš kolega, općinski vijećnik. Dakle, cijeli niz nekakvih stvari koje su upućivale da je utakmica u startu nepoštena, da se igra na terenu gdje jedna momčad već ima nekoliko gola prednosti, da su suci njihovi, da je sve njihovo. I unatoč tome, kao što vidimo iz medija i to onih koji nisu skloni desnici, Mario Radić ima većinu već sad delegata, ali Penava hoda okolo i prijeti ljudima i nudi im uhljebljivanje i druge stvari. Što se tiče tog načina kako su odabrani delegati, jer imamo jedan dio delegata koji idu po funkciji, a drugi dio delegata koji se biraju iz različitih dijelova Hrvatske, ta pravila i taj način da se uzima u obzir i izborni rezultat sa prošlih izbora na zastupnike u Hrvatski sabor i drugi parametri, oni moraju po svakoj logici stvari demokratske procedure biti poznati puno prije nego što će se donijeti odluka o održavanju izbora za predsjednika i ostala tijela domovinskog pokreta pola godine prije isteka mandata. Dakle, to je isto nejasno, detalj koji ste vi spomenuli, zašto sada, kad njima mandat još nije istekao, taj na koji, ono trajanje kako je to propisano statutom, i nekako se može steći dojam da se sve ovo što se sad događa u domovinskom pokretu pripremalo prije nego što je postalo obznanjeno članovima domovinskog pokreta da je predsjednik stranke donio odluku o raspisivanju izbora za tijela stranke. I tu imamo čak jednu čudnu situaciju. Po statutu domovinskog pokreta predsjednik saziva izbore, a po pravilniku o provedbi izbora nije to predsjednik nego jedno drugo tijelo stranke. Dakle, tu je u ovom dijelu pravnom potrebno u nekoj perspektivi, kako gotovo izbori budu završili, temeljito
protresti odredbe statuta Domovinskog pokreta i tog pravilnika i tu napraviti nekakva dobra poboljšanja. Hoće li to biti slučaj ili neće, to je naravno na Domovinskom pokretu. Gospodine profesore, dajte mi da prokomentiramo sada jedan dokument. Ovo je jedinstvena situacija. Ja do sada nisam zabilježio sličan primjer u hrvatskoj demokraciji, da se za čelnika jedne političke stranke, gdje je predsjednik, bori čovjek koji ima registriranu drugu političku stranku koja nosi njegovo ime. Naime, Nezavisna lista Ivana Penave, politička stranka koja je nastala nakon izlaska gospodina Penave iz HDZ-a, kada je on došao u Domovinski pokret, nije ugasio tu političku stranku. Kada je postao predsjednikom Domovinskog pokreta, nije ugasio vlastitu Nezavisnu listu. I sada kada se takmiči da ponovo bude izabran za predsjednika Domovinskog pokreta, još uvijek ima aktivnu stranku koja se zove Nezavisna lista Ivana Penave. Molim režiju da nam to i pokaže. I da zapravo je riječ o nekoj vrsti moguće odstupnice ukoliko izgubi. Znači, imamo s jedne strane predsjednika stranke koji ako izgubi ima kud utemeljitelje kojima je došao ukrasti stranku i nemaju kud otići. Dakle, on je win-win u ovoj situaciji. Je li ovo uobičajeno? Pa ja nisam nikad čuo da neka osoba kogod to bio može biti istovremeno u dvije različite političke stranke, jer to ni jedna stranka ne dozvoljava. Pa i Domovinski pokret to ne dozvoljava, jer u njihovom statutu postoji odredba da razlog za isključenje člana, jedan od, to nije jedini, ali jedan od razloga je činjenica da je on član druge političke stranke. Pa čekajte, onda vi hoćete sad reći, oprostite, nisam stio prekinuti, ali po ovome što vidimo, to bi mogao biti, dakle, kada bi časni sud radio kako treba, to bi mogao biti razlog za izbacivanje iz stranke ne samo Penave, nego i predsjednika njegove Nezavisne liste Drmića, koji je recimo izaslanik sutra i cijeli niz ljudi koji će sutra odlučivati o budućnosti Domovinskog pokreta i Hrvatske, zapravo su članovi druge stranke, a po statutu na koji se toliko Penava poziva, oni to ne bi smjeli biti. Pa, statut Domovinskog pokreta je javno dostupan dokument koji je vidljiv na njihovim mrežnim stranicama. Ja sam statut Domovinskog pokreta pročitao. I ona verzija koja je na njihovim stranicama, to je verzija statuta koju su oni morali dostaviti ministarstvu nadležnom za registraciju političkih stranaka, jasno stoji da je razlog za isključivanje iz Domovinskog pokreta činjenica da je netko član i neke druge stranke. Dakle, ovaj gospodin, ovaj dokument koji ste vi napisali, taj gospodin Domić, on sutra uopće nema pravo glasati. Recite mi, s obzirom na sve što za sada smo čuli, što ste iznijeli, što ste kao stručnjak ustavno-pravni, možda neki drugi misle da su veći stručnjaci od vas, jer su vjerojatno diplomirali na Yale-u, Oxfordu ili Cambridge-u, a sada su u vrhu Domovinskog pokreta, možda oni misle da samo oni mogu dati tumačenja. Ali s obzirom na vaša tumačenja, jesu li ovdje prekršeni u nekoj mjeri osnovni demokratski standardi? I bez obzira na to što će se sutra dogoditi. Ali kad bi recimo dobio Penava, bili se s obzirom na ove okolnosti koje bi dovele eventualno do njegove pobjede, moglo to nazvati Pirovom pobjedom i bili to u nekim elementima moglo biti tumačeno kao protuustavno? Sad vidit ćemo zapravo što će se sutra događati. Ja, iskreno govoreći, ne navijam za nikog između njih dvojice, nisam član Domovinskog pokreta, nisam se tu nekako, da tako kažem, svrstavao i tako dalje. Ovo što komentiram, statut Domovinskog pokreta, on je kristalno jasan u ovom dijelu. Dakle, svaki gledatelj ili gledateljica ove emisije može ili tijekom emisije ili kasnije otići i pogledati šta piše u statutu Domovinskog pokreta u dijelu koji se odnosi za razloge zbog kojih se nekoga isključuje iz Domovinskog pokreta. Inače, takva odredba je prisutna i kod čitavog niza drugih političkih stranaka, jer niko ne dopušta sjedenje na dvije stolice. Dakle, kad se donosila odluka o tome ko su delegati,
Ako su među delegatima ljudi koji su članovi neke druge političke stranke, bez obzira da li je to politička stranka koja je vezana uz sadašnjeg predsjednika Domovinskog pokreta, oni ne mogu biti delegati jer je njihov stranački status protustatutaran. A ako je nečiji stranački status protustatutaran, onda je dužnost tijela stranke koje je uspostavljeno statutom da reagira. Taj gospodin čije ime smo vidjeli na ovom dokumentu koji ste pokazali je javno u intervju jednom za Večernji list rekao da je on član te druge stranke i da tu on ne vidi ništa sporno. Ako statut kaže jedno, a on kaže drugo, ja ipak više vjerujem statutu kao pravnik nego izjavi osobe koja nije sigurna o kojoj bi političkoj stranci bila. Idemo sada vidjeti, gospodine Paliću, vi ćete cijelo vrijeme biti nazočni i pratiti sve ovo iz našeg partnerskog studija na partnerskoj slavonskoj televiziji. Nastavak velike potpore gospodinu Mariju Radiću i kandidatu za njegovog zamjenika, gospodinu Peternelu. Vidjeli smo do sada mnoge uglednike, ljude za koje ste svi vi koji pratite Bujicu i koji simpatizirate Domovinski pokret, vaš više od 200.000 glasovali, osjećate se prevarenima jer njih nigdje nema. Sada ćete vidjeti potporu iz Zagreba cijenjenog gospodina Slavena Dobrovića, ratnog dragovoljca, oca sedmero djece, bivšeg ministra, uglednog sveučilišnog profesora. Čovjeka koji zastupa Domovinski pokret po odabiru zagrebačkih birača u skupštini našeg glavnog grada. Vidjet ćete, zamislite, gradonačelnika VD Slatine Iliju Nikolića, jednog od utemeljitelja Domovinskog pokreta, imaju na desetke vijećnika u županiji iz koje nisu dobili niti jednog jedinog izaslanika. Vidjet ćete iz Bjelovara predsjednika dugogodišnjeg zbora udruga Hrvatskih gardijskih postrojbi, čovjeka koji vodi Domovinski pokret u Bjelovarsko-Bilogorskoj županiji, cijenjenog gospodina i velikog ratnika, dragovoljca Željka Dragaševića. Iz Zagrebačke županije, gdje svi podržavaju naravno Marija Radića i Peternela, obratit će se Damir Čičko. A iz Karlovačke, gdje smo u prošloj emisiji iz grada Karlovca vidjeli dugogodišnjeg zapovjednika svih specijalnih jedinica policije, ratnog dragovoljca, fajtera, gradskog vijećnika Alenka Ribića Ribu. Sad ćete vidjeti predsjednika županijske organizacije Karlovačke županije, gospodina Vlatka Ivku. Ima još mnogo, mnogo videa, neke ćemo i vidjeti. Nismo sve stigli, niti ćemo moći objaviti, jer bi emisija morala trajati do 5 ujutro. Pogledajte. Moje ime je Slaven Dobrović, član sam predsjedništva Domovinskog pokreta, stranke koja u zadnjih nekoliko mjeseci ne poštuje vlastita načela niti njeguje demokratske principe. Zbog toga su mnogi članovi, simpatizeri, ali i glasači nezadovoljni. Međutim, upravo sada na ovom izbornom saboru je prilika napraviti nužnu promjenu. Ja osobno podržavam snažno gospodina Marija Radića za novoga predsjednika Domovinskog pokreta, kao Igora Peternela za njegovog zamjenika. Domovinski pokret će zasigurno nastaviti graditi Hrvatsku na radu, poštenju i kompetencijama. Ja sam Ilija Nikolić, član Domovinskog pokreta i jedan od osnivača Domovinskog pokreta na Virovitičko-podravskoj županiji. Momentalno obnašam dužnost gradonačelnika, to jest zamjenik gradonačelnika koji obnaša dužnost gradonačelnika grada Slatine i jedan od dva grada u Hrvatskoj gdje Domovinski pokret je na vlasti. Mi kao Domovinski pokret u Virovitičko-podravskoj županiji imamo preko 20 što vijećnika, što vijećnica. Imamo potpredsjednicu županijske skupštine, ali nekakvim čudnim odlukama predsjednika i ljudi oko njega naša županija nema nijednog izaslanika na izbornom saboru Domovinskog pokreta. Ovim putem Domovinski pokret u Virovitičko-podravskoj županije i ja osobno dajemo podršku gospodinu Mariju Radiću za predsjednika. Poštovani članovi Domovinskog pokreta, poštovani izaslanici sabora Domovinskog pokreta, moje ime je Željko Dragašević i predsjednik sam podružnice Domovinskog pokreta Bjelovarsko-Bilogorske županije. Već duže vrijeme upozoravamo na problematiku unutar Domovinskog pokreta. Tu problematiku jasno smo predstavili vodstvu Domovinskog pokreta, no naši prijedlozi i molbe bili su uzaludne. Stranka se na njih oglušila. Komunikacije nije bilo.
informacije smo dobivali isključivo iz medija, čak i mi predsjednici podružnica. Također zatražili smo sjednicu Domovinskog odbora, kako bismo mogli raspraviti o problematici, a dobili smo jedino isključivo online sjednicu na kojoj nije bilo mogućnost rasprave, već samo glasanje. Ono što me smeta su podjele unutar Domovinskog pokreta. Nedemokratski postupci koji su se vidjeli već prilikom sastavljanja lista za parlamentarne izbore, gdje mi, kao vodeći ljudi podružnica županijskih organizacija, nismo mogli niti dati svoje mišljenje, a kamoli odlučiti o kandidatima na listi. Konstantni naglasak na Vukovarsku Hrvatsku nikada nisam podržavao, jer Hrvatska je Hrvatska od Iloka do Dubrovnika. No danas, nažalost, pokazalo se da je to značilo Domovinski pokret pretvoriti u Vukovarski pokret. To dokazuje imenovanje državnih tajnika, koji su isključivo s područja Vukovara i Slavonije. Od njih dio nisu niti članovi Domovinskog pokreta. Odnosno, sada jesu, jer su učlanjeni dan, dva prije nego što su imenovani na te dužnosti. Što je s ljudima koji su aktivno odrađivali sve kampanje i izbore? Kandidatima na listama. Zar među njima nema sposobnih, kvalitetnih ljudi, već se dovode i nagrađuju osobe za koje nikada nismo čuli, niti smo ih ikada vidjeli. Ono što mene osobno najviše boli je podjela hrvatskih branitelja, što ni u snu nisam očekivao od vodstva Domovinskog pokreta. Na sva očekivana prolazna mjesta postavljene su isključivo vukovarski branitelji. Na dužnost državnog tajnika u Ministarstvu hrvatskih branitelja postavljena je također vukovarski branitelj. To je jedan pokazatelj stranačke podjele braniteljske populacije, protiv koje sam se uvijek borio. Mnogi od nas prošli smo ratišta od istočne, zapadne Slavonije, Sadarskog, Šibenskog, Dubrovačkog zaleća, Bosne i Hercegovine, Dinare, sudjelovali u skoro svim operacijama i akcijama koje su dovele do slobodne, demokratske, neovisne Republike Hrvatske. Sad smo mi manje vrijedni. Kao umirovljeni viši časnik Hrvatske vojske, ratni zapovjednik elitne vojne postrojbe, 80% hrvatski ratni vojni invalid, preko tih stvari ne mogu prijeći. Cijenim i poštujem sve hrvatske branitelje, ali ne dopuštam ponižavanja i podjele. Na temelju navedenih činjenica, vodeći se dosadašnjim uzaludnim pokušajima rješavanja stvarnih problema koje imamo na terenu, terenu na kojemu smo stvarali infrastrukturu Domovinskog pokreta, koju sada oni koji nisu bili neki blizu žele prisvojiti, smatram da mora doći do promjena vodstva Domovinskog pokreta. To je osnovni preduvjet za promjene, napredak i bolji rad stranke. Samim time, kao predsjednik podružnice Domovinskog pokreta Županije Bjelovarsko-Bilogorske, podršku za predsjednika Domovinskog pokreta dajem gospodinu Mariju Radiću, čovjeku koji je s nama stvarao Domovinski pokret. Nitko nije nezamjenjiv. Vodilja mi je program i ciljevi Domovinskog pokreta. Ciljevi koji su nažalost svih nas i naših glasača nevjereni. Poljuljano je povjerenje koje se može jedino napornim radom donekle povratiti, ali bit će jako teško. Domovinski pokret nije samo predsjednik i par ljudi oko njega. Domovinski pokret su članovi, simpatizeri i volonteri koji su nažalost potpuno zaboravljeni od trenutnog vodstva naše stranke. Dovedeni su neki novi ljudi, neki novi likovi i dalo im se mogućnost da na saboru 31. kolovoza oni odlučuju o sudbini Domovinskog pokreta. Cijeni izaslanici, 31. kolovoza odlučujemo hoćemo li imati Domovinski pokret ili Vukovarski pokret. Moja opcija je Domovinski pokret. Dragi prijatelji, članovi Domovinskog pokreta, apsolutna podrška gospodinu Mariju Radiću na kandidaturi za predsjednika Domovinskog pokreta, a isto tako i gospodinu Igoru Peternelu za kandidaturu za zamjenika predsjednika Domovinskog pokreta. Poštovani izaslanici, sada je prilika da na izbornom saboru 31. kolovoza prekinemo samovolju i prijetnje za isključivanjem iz stranke od sadašnjeg predsjednika Penave. Gospodin Penava,
nisu nam potrebni oni koji djeluju razbijački. Izaslanici, dobro razmislite kome ćete na izbornom saboru dati svoj glas, da li ljudima koji grade i okupljaju, a to su Mario Radić i Igor Peternel, ili čovjeku koji rastjeruje i razgrađuje domovinski pokret. Mario i Igore, svi članovi i izaslanici, idemo po pobjedu za domovinski pokret. Ja sam Vlatko Ilka, predsjednik domovinskog pokreta Karlovačke županije. Moj odabir na ovim izborima je gospodin Mario Radić i Igor Peternel, jer želim slobodnu, suverenu i demokratski uređenu stranku. Gospodine Paliću, eto, čuli smo mnoge ljude s terena koji zapravo na neki način nisu šokirani jer imaju osjećaj da im se krade stranka. S druge strane, svjedoci smo neuobičajenih, u najmanju ruku, javnih pritisaka, a ima i onih tajnih i osobnih i mnogih drugih, gdje ovdje vidimo čovjeka koji je vodio udrugu svih hrvatskih gardijskih ratnih postrojbi, i to vrlo uspješno, čestito. Bio je dragovoljac i ne razmeće se s tim, jer naprosto smatra da u političkom životu ne treba nametati manipulacije radi toga jer je netko bio u ratu, nije. Iako je potpuno jasno da je i Radić dragovoljac, za razliku od Penave koji je bio maloljetan pa nije mogao biti, ali i za razliku recimo od Penavinog oca koji nije bio, a mogao je biti, dok Radić svog oca koji je bio još uvijek traži, jer je, nažalost, preminuo i nema mu još uvijek nakon toliko godina i desetljeća traga. S druge strane, ružno je to kad se dijeli hrvatske branitelje na naše i vaše, naročito kad govorimo o manipulacija tipa potpisa. U javnosti je jučer izašlo jedno pismo potpore tobože branitelja članova, tobože članova, domovinskog pokreta. Javio mi se jedan iz Vukovara, moj poznanik, prijatelj Marin Mrđan, koji mi je rekao da on nije član domovinskog pokreta, ali su ga stavili tamo da je kao potpisao potpis Ivanu Penavi potpore. On nije član domovinskog pokreta. U svakom slučaju ružne, nepotrebne manipulacije koje me podsjećaju na onu potporu drugu Titu kod burnih informbirovskih događaja 48. kada je bilo bitno što kažu drugovi Subnora i Simo Dubajić. Kako vi gledate na to? Pa, očito da sad, kako se približava taj dan D za domovinski pokret, odnosno termin održavanja unutarstranačkih izbora, se baš previše ne bira način kako da se postigne nekakav cilj, da se osigura potpora za nekoga od tih kandidata. I naravno, ovaj dio koji se odnosi na hrvatske branitelje, hrvatski branitelji su se borili i dali veliki doprinos, presudan zapravo doprinos u stvaranju suvremene hrvatske države, i zapravo neka crvena linija bi bila, trebala zapravo biti svakoj političkoj stranci i svakom pojedincu u bilo kojoj političkoj stranci, da njih na nekakav nemoralan način ne uvlači u ove nekakve unutarstranačke sukobe koje su na razini pojedinih kandidata neposredno prije održavanja unutarstranačkih izbora. To prvenstveno nije dobro načelno ni za hrvatske branitelje, ali ne može nikako biti dobro ni za percepciju stranke u javnosti, pa ni za sam domovinski pokret, jer proći će subota, završit će unutarstranački izbori i domovinski pokret kao politička stranka će trebati nastaviti raditi i djelovati u Republici Hrvatskoj, participira u vlasti, tek je počelo to, dakle par mjeseci od formiranja vlade u Republici Hrvatskoj i daleko još do idućih izbora. I samo je pitanje na koji način će onaj koji pobjedi na sutrašnjim izborima u domovinskom pokretu uspjeti tu jednu situaciju tešku koja je sad trenutno u domovinskom pokretu popraviti i sanirati, i na koji način zapravo obnoviti jedinstvo kako između dužnosnika političkih u domovinskom pokretu, ali tako i među zapravo biračima koji su u vrlo velikom broju dali potporu domovinskom pokretu na izborima u travnju ove godine.
Jedan od ključnih prijepora kod formiranja nove vlasti bio je odnos prema SDSS-u i Miloradu Pupovcu. Još ćemo to komentirati, ali dajte mi, sad kad smo ovo čuli, kad smo čuli gospodina i Željka Dragaševića i Dobrovića koji je branitelj i mnoge druge, dajte mi, barem sa svog onako gledišta, pokušajte pojasniti gledateljima, a i meni, kako netko tko zapravo ima opravdane sumnje prema Pupovcu, SDSS-u, njihovom političkom djelovanju, a dragovoljac i branitelj može blagonaklodno gledati na prešutnu zapravo u parlamentu, kada je u pitanju onaj odbor, koaliciju Milorada Pupovca i Ivana Penave, do koje je, nažalost, na neki način došlo. Jer vlast se dijeli na parlamentarnu, sudbenu i izvršnu i vi to kao ustavno-pravni stručnjak dobro znate, iako nam, recimo, Stipo Mlinarić-Ćipe kaže da odbori uopće nisu važni. Citiram. Pa, što se tiče odbora, da nisu važni, oni ne bi postojali. Dakle, odbori postoje i u našem parlamentu, a postoje i u svim parlamentima u svijetu. Dakle, to je jedan normalan način parlamentarnog funkcioniranja. Oni su u pravilu organizirani na način da svaki odbor se bavi nekim sličnim temama i oni aktivno sudjeluju u postupku donošenja zakona. Kad je u pitanju odbor za ljudska prava i prava nacionalnih manjina, tu je kod nas u Republici Hrvatskoj stvorena nekakva tradicija zapravo da zastupnici, neko zastupnika nacionalnih manjina zapravo vodi taj odbor i to je nešto što se dogodilo i ovaj puta. Međutim, tu je nastao taj prijepor jer je Domovinski pokret rekao da je uvjet za formiranje vlasti s HDZ-om jedan od tih uvjeta, da u toj vlasti ne može biti SDSS, dakle ne da ne mogu biti zastupnici svih nacionalnih manjina, nego baš ta konkretna politička stranka, koliko god je to nekom smetalo ili nije smetalo, to je jednostavno nekakav bio očito usuglašeni politički stav na razini te političke stranke i to je jednostavno bio jedan, možda je bilo još nekih dodatnih, ja detalje o tim unutarstranačkim pregovorima ne znam i način kako je zapravo formirana do kraja ta koalicijska vlast. Mi nismo nikad kao javnost zapravo nikad vidjeli, jer nije javno objavljen koalicijski sporazum, pa onda ne možemo reći što se tu sad počelo ostvarivati ili nije. Međutim, činjenica je da je gospodin Pupovac kao predsjednik SDSS-a postao predsjednik toga odbora, a da je potporu u tom dijelu dobio i od opozicije. Dakle, Domovinski pokret tu nije mogao zaustaviti taj izbor, jer su gospodina Pupovca na tom mjestu podržale i stranke iz lijevog dijela političkog spektra, dakle SDP, Možemo i druge. Idemo sad vidjeti potporu koja bi mogla biti vrlo bitna ukoliko dođe do daljnjih prijepora nakon sutrašnjeg dana, koju je gospodinu Radiću i gospodinu Peternelu dao predsjednik nadzornog odbora Domovinskog pokreta, jedan od miljenika pokojnog predsjednika Tuđmana kada je u pitanju bila mladež HDZ-a 90-ih, čovjek koji je bio jedan od najuspješnijih gradonačelnika Osijeka, župana, vrlo popularan u Slavoniji i Baranji, jedan konzervativni, desni političar i veliki ekonomski stručnjak, gospodin Krešimir Bubalo. Krešimir Bubalo, predsjednik nadzornog odbora Domovinskog pokreta. Prije 5 godina Marija započeo okupljanje domovinskih snaga. On je u tome uspio, vratio vjeru u politiku. Mario je nepotkupljiv, on je dosljedan, promišljen, iskren, odgovoran, predan, ima znanje, snagu i vjeru u rješavanje problema. No, u prošlih nekoliko mjeseci pojavili su se puno puteva, krivih staza i krivih putokaza. Zato budimo odgovorni, zaustavimo protustatutarno djelovanje u stranci, vratimo stranku na početne postavke i cilje. Dajem punu podršku timu Marija Radića i Igora Peternela. To su ljudi kojima vjerujem, to su ljudi kojima je nacionalni interes cijeli život ispred privatnog i zato vratimo DP na pravi put u koji vjeruju naši članovi i naši glasači. Evo, nakon dugo vremena izbivanja iz javnosti čuli smo i gospodina Bubala. Gospodine Paliću,
Koliko je rijetko danas za nekog u politici čuti, kao što smo sad to čuli u izjavi gospodina Bubala, Mario je nepotkupljiv. Zapravo, postoji taj trend u novo normalnoj politici, ali ne onoj na koju će neko misliti, možda malo se izezam. Ali recimo Donald Trump, poduzetnik u politici, ali ovih desnih, konzervativnih svjetonazora. Ne moram sad dalje, imamo slučajeve u Južnoj Americi, imamo mnogo, mnogo sličnih slučajeva gdje kad dođu ljudi koji su uspješni u sustavima izvan politike, ovdje je slučaj da ne postoji ni opasnost od korupcije ili je čovjek u svojim tvrtkama nula radi sa državom. Prema tome, koliko je to zapravo s jedne strane njemu prednost, a s druge frustrirajući uteg jer nailazi na zid onih koji politiku gledaju kao uhljebljivanje, što njemu svakako ne treba u životu. Pa, prednost definitivno je, jer tu ne možemo reći da, kad je konkretno baš on u pitanju, da on želi postati zastupnik u Saboru ili ministar u vladi ili doći na neku političku funkciju iz materijalnih razloga, s obzirom da je on u materijalnom smislu, ako uzme u obzir činjenicu da se radi o dugogodišnjem poduzetniku i činjenici da on ima što vlasničke, što su vlasničke udjele u nizu različitih tvrtki, dakle, novac nije motiv. Očito je nešto drugo motiv, jel? Što naravno opet ne znači da ako neko nije imućan financijski, nema ispravne motive za bavljanje politikom, a osnovni ljudski motiv za bavljanje politikom bi trebao biti rad za opće dobro kod nas u Hrvatskoj, dakle naših hrvatskih političara. Ne znam što će prevagnuti, dakle, prilikom toga glasanja i koliko će i taj element biti uzet u obzir od strane izaslanika, odnosno delegata na sutrašnjim unutarstranačkim izborima. Međutim, kad je u pitanju gospodin Mario Radić, kojeg vrlo površno poznajem, nikad njegovo ime u nekom kontekstu neke afere se nije pojavljivalo u javnosti na način da ga se dovodilo u vezu sa nekim protuzakonitim ponašanjem. A ne može se reći da nema veze i doticaja s politikom već neki niz godina koji postoji, odnosno od samoga zapravo osnivanja Domovinskog pokreta i sve ovo vrijeme nakon toga. To je ono što je dobro. Međutim, ne petljam se, ne ulazim u to, na članovima, odnosno delegatima Domovinskog pokreta je da sutra donesu svoju odluku, da izaberu predsjednika i da na taj način zapravo odrede pravac kretanja njihove stranke u narednom četverogodišnjem razdoblju koliko traje mandat. Kada govorimo o motivu, eto, neću sad o motivima onih koji kad su ušli u politiku su bili siromašni, a onda su odjednom bogati pa iznajmljuju stanove u Zagrebu za 1200 eura, koliko bi tri prosječne obitelji plaćale tri stambena kredita. Neću o motivima takvih, ali motiv koji zapravo je javnosti na društvenim mrežama na neki način pojasnila nova članica Domovinskog pokreta, ugledna psihijatrica koja je radila u Americi i tako dalje, jedna sjajna žena bez dlake na jeziku, impresivne profesionalne karijere, doktorica Gordana Zelenika, ona je propitkivala motiv Marija Radića, a Mario Radić o tome nerado govori. Nije od onih koji se vole kititi vlastitim perjem, kamoli tuđem, a s druge strane smatra potpuno no neukusnim zloupotrebljavati strašnu tragediju svoje vukovarske obitelji u političke svrhe, što o nekim drugim političarima, pa i iz Domovinskog pokreta, ne bismo baš mogli zaključiti. Ajmo sad vidjeti što je doktorica Gordana Zelenika, ugledna liječnica, zapravo objavila na društvenim mrežama i zbog čega je na Facebooku podržala, pozivajući se na sjajnu vukovarsku spisateljicu Tanju Belobrajdić, pozdrav njezinoj mami. Zašto je podržala Marija Radića? Ajmo vidjeti. Pojma nisam imala tko je Mario Radić.
Ok, smatrala sam da je čovjek koji je i energiju i vlastiti novac uložio u stranku koja je trebala biti ono što je pravi Tuđmanov HDZ bio zamišljen da bude. Slučajno sam povezala tekst o braniteljima Vukovara Tanje Belobrajdić i shvatila da se u njemu radi o ocu i stricu ovog čovjeka, koji nikada u predizborne svrhe nije o tragediji vlastite obitelji govorio. Od Blajburga do Domovinskog rata. Jedino je govorio da još traži ubijenog oca. Detalje nikada nije spominjao. Čovjek je uložio i novac i povjerenje u ljude da bi ideja postala ne lokalna nego nacionalna. Sa svojim firmama u kojima opet ispred sebe stavlja ljude koje uči poslu i ulaže u njih, hrani tisuće hrvatskih obitelji. Skupljeno je u stranci svih slojeva ljudi, od intelektualaca akademske kvalitete, branitelja, radnika, umirovljenika. Kada o nekome razmišljam zašto nešto radi, prvo se upitam je li čovjeku to potrebno. Njemu politika nije bila potrebna. Njemu politika nije bila potrebna za egzistenciju. Mogao je kupiti par lukrativnih nekretnina i živjeti u svom svijetu. Nije. Stvorio je imena, dao ljudima na važnosti, dao povjerenje, a onda mu ekipa napravi vlastitu križaljku iza leđa. Iskreno, podkapacitiranu poslušničku ekipu već imamo oko AP-a. Ne treba nam lošija verzija iste kod koalicijskog partnera. Ni rečenica da se ne treba kao pijan plota držati predizbornog programa, jedna vrla dama ju je izgovorila. Apeliram na one koji će odlučivati u ovim izborima da razmisle što rade. Osobno sam za red i izvrsnost. Ne za priču koju gledamo zadnjih 30 godina s najlošijim, potkupljivim ljudima na mjestima gdje bi ovca bila korisnija od njih. Gordana Zelenika. A sada idemo uživo do Marija Radića, koji se sastao sa velikim dijelom izaslanika koji će sutra nazočiti izbornom saboru Domovinskog pokreta. Nisu nam htjeli reći lokaciju. Vidim da je okolo mrak, pa se ona ni ne vidi. Moja novinarska znatiželja sada neće biti zadovoljena, već vidim, ali ovo je zadnji istup Marija Radića prije izbornog sabora. Ovo je ekskluzivno za Bujicu, za jedan slavonsku i partnerske televizije. Gospodine Radiću, dobra vam večer. Dobrodošli u Bujicu. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Vi u ovim trenucima, kao što je saznala naša novinarska ekipa, zapravo održavate zadnje konzultacije sa mnogim izaslanicima koji su već došli u Zagreb iz svih krajeva Hrvatske. Možete li nam nešto više o tome reći? Gledajte ovako, znači mi imamo sad situaciju koja je sad jedan dugi niz godina, smo imali dugi niz dana iza nas, imali smo situaciju gdje je navrat na nos sazvan sabor, ubacivane su kvote u Domovinski odbor tajnika, bilo je jedno silovanje demokracije već duže vrijeme, imali smo silne elektronske sjednice. Onda je na jednoj sjednici odlučeno će središnje izborno povjerenstvo odlučiti o tim kvotama. Ja sam vjerovao tim ljudima da će to biti ipak neki način pravedno. Te kvote su izabrane kako jesu. Znači, tu imamo Dejan Vukovar ima isto kao Osijek i Zagreb. I s druge strane, da tu se malo i ogradi. Ja sam bio sa svim tim ljudima, sa svakim sam bio u glavu. To su ljudi, nekima je neugodno. Nekima je neugodno što su neki su gradovi dobili puno više, a znaju da ne služuju. I u ovom trenutku u stranci vlada jedan, rekao bi, ne tihi bunt, nego otvoreni bunt. Mene je danas zvalo troje ljudi koji ne mogu vjerovati što se događa u stranci. Ljudi koji me nisu, na svoju ruku su me zvali, da ih zovu druga strana, ih zove non stop, da ih pritiska. Mi danas, evo sad je već, ne znam, 9 sati je prošlo, znači mi nemamo poslovnik o radu sabora koji će biti ujutro u 11 sati održan. Znači oni zamišljaju taj sabor na način da mi dođemo tamo i pročitamo 15 stranica poslovnika o saboru, da isiluju demokraciju, da pokušaju zastrašiti ljude i da na svaki način spriječe volju ljudi. Znači, danas smo slušali o tome da treba biti javno glasanje, da je to, da tako piše u statutu, da su čak zvali nekakve, ne znam, nekakve državne agencije koje su rekli da, tako je.
majke mi. Gledajte ovako, znači, tajno glasanje s promatračima je najveći stupanj demokratičnosti. Te izjave tipa da bi neko tijelo moglo poništiti statut Domovinskog pokreta iz razloga što je, što su bili promatrači dok je Središnje izborno povjerenstvo brojalo, to nije besmislica. To je, gledajte, to se može prodati možda u jaslicama, eventualno vrtić. Već prvi osnovne, to je teško prodati tu priču. Ja sam uvjeren da ćemo mi sutra na saboru stranke imati jedan dostojanstven skup gdje ljudi su shvatili što se ovo događa. Puno je ljudi kroz vrijeme gledalo da to ne smije se tako raditi, da je ovo silovne demokracije, da je autokratizam potpuni, ali sutra ćemo izglasati jedan način rada dostojanstveni, izabrat ćemo novo vodstvo. Ovom prilikom odmah kažem svim članovima da Košovi znaju da sam obećao i držat ću svoju riječ sigurno, da ćemo promijeniti statut i da ćemo ići u nove izbore u vrlo kratkom roku. Gledaj, vječer je sa 60 dana, ali do nove godine morali bi te izbore imati na način jedan član, jedan glas. Gospodine Radiću, danas ste na pres konferenciji otkrili medijima da ste bili spremni na sučeljavanje sa protukandidatom gospodinom Penavom. Slično sučeljavanje bilo je i kada su bili izbori u vladajućem HDZ-u. Sjećamo se sučeljavanja Mire Kovača i Andreja Plenkovića. Bilo je i to disonantnih tonova, spominjanja Marksa, Kardelja i tako dalje. Ali mediji su to prenijeli i bez obzira na sve, Andrej Plenković, kojeg je Penava, kada je izlazio iz HDZ-a, optuživao da stranku čini taocem jednog čovjeka i da je tiranin, ipak je, dakle, on dao sučeljavanje sa Mirom Kovačem. Vi ste danas na presici to otkrili i ponovili još jedanput izazov Penavi da ide na sučeljavanje sa vama. Je li on to prihvatio? Gledajte, nije. I na kraju krajeva, da. Zbog čega? Evo, pitanje za vas. Što mislite? Zašto je on odbio sučeljavanje? Pa ne može se istina sa laži sučeliti. To je jasno ko dan. Ulje i voda se ne mogu pomiješati. Mene su novinari pitali još, čini mi se, nedjelja ili ponedjeljak još prošli, da li sam spreman prihvatiti sučeljavanje da bi pozvali gospodina Penavu. Nisam to čak ni stavljao u prvi plan. Ja sam rekao da sam ja spreman bilo gdje, bilo kada, bilo koji način. Pošto sam vidio da ne želi se sučeliti, samo danas sam pozvao javno da pozove i Čipeta i ako treba i zaštitare, nema problema. Nemam ništa problem s bilo kakvim sučeljavanjem na bilo kojoj televiziji, na bilo kojem mjestu. Ali neće biti toga, jer se pokušava se podmuklo na jedan perfidan način oteti volju birača. Ja ne mogu vjerovati da gospodin Penava uopće misli da je demokratično i moralno, ako već uopće može pričati o tim kategorijama više uopće, biti predsjednik stranke sa recimo 60 glasova, bio on, bio ja, organizacije koja ima 10.500 glasova. Ja to ne želim biti. Ja kad postanem predsjednik, ja ću odmah raspisati izbore, ići u novi ciklus izbora. Želim da svi članovi kažu, svi članovi Domovinskog pokreta izrade svoje mišljenje i kažu ko je predsjednik Domovinskog pokreta. Naravno, ja ću se kandidirati ponovno. Što je to bilo u Istri? Nešto ste govorili o tome. Moji izvori iz Hrvatskih suverenista govore da je gospodin Penava bio najavljen kao govornik na otvaranju, što tradicionalno uvijek kao gradonačelnik čini, Vukovar Film Festivala. Međutim, kažu, dakle, i čak ljudi iz drugih stranaka da pouzdano znaju da je on otrčao doslovce u Istru, podredio svoju gradonačelničku dužnost stranačkoj i tamo zbog situacije u kojoj su ljudi za vas i on nema većinu među izaslanicima je morao gasiti požar. Što se to događalo, ako možete o tome nešto više? Ma, gledajte, to je klasično nasilje koje se događa. Bio je među tim ljudima, kad čuo sam ja bio da imam podršku, otišao je tamo ponovo, tražio da mu daju podršku, oni mu nisu dali podršku. Nakon toga je na svoju ruku preko svojeg administratora na Facebook stavio objavu Istarska županija uz Ivana Penavu. Ali to nije prvi put, to se već događa. To se događa već dugi cijeli, recimo desetak dana se to događa. Ljudi mu otmu stranice i onda stave da je to
da je ta organizacija za njega. Pa gledajte, ljudi su već, to je već, traje predugo, predugo traje, to je prenasilno, to svako malo dijete već vidi, da ovim načinom upravljanja se ne može upravljati jednom strankom. Znači, u ostalom izjava gospodina Čipe Mlinarića, kad je dao kandidaturu svoju za zamjenika, da je zamjenik ništa, da je to protokolarna dužnost, da će on samo nositi cvijeće i gdje ga pošalje predsjednik. Ovim putem onda ja pitam sve članove Domovinskog pokreta, izaslanike, predsjednike, županijske organizacije, ako je drugi čovjek ništa, šta je onda treći čovjek? Šta je četvrti čovjek? Šta je peti čovjek? Gledajte, ja sam ovih dana bio jako puno na terenu. Ja obećajem članstvo, mi moramo poboljšati komunikaciju. Ja sam čuo da na desetine zahtjeva, na desetine nekih dobrih prijedloga, upoznao sam desetine dobrih ljudi. Jednostavno, svi ti zahtjevi su negdje zapinjali u uredu, nikad nije došlo do nas ostalih. Svi zahtjevi, svi životopisi, prekrasni ljudi, tog je bilo dosta. Također, eto, kad govorimo o tim nekim neprimjerenim podjelama i čudnim stvarima, profesor Palić je već komentirao, a vidjeli smo i video gospodina Dragaševića, koji je bio predsjednik zbora udruga svih gardijskih postrojbi, dragovoljac. On sa gnušanjem gleda na manipulacije i podjele koje se sad rade među braniteljima sa nekakvim pismima potpore. Čemu to? On je konstatirao kao dragovoljac i ratnik, da kao gardist hrvatski, da je tu zapravo jedna opasnost da izblijedi sjaj Vukovara takvim neodgovornim ponašanjem gospodina Penave zbog borbe za funkciju stranačkog šefa. Postoje li vaši i naši branitelji s jedne strane? Meni se javio jedan branitelj, već sam ga spomenuo, iz Vukovara, koji je stavljen na taj popis kao potpisnik potpore Penavi, a uopće nije član Domovinskog pokreta. S druge strane, profesor Palić govori o neprimjerenosti dvojnog članstva, gdje smo vidjeli u Eteru danas dokument o tome da on ima rezervnu varijantu, da je njegova politička stranka, nezavisna lista Ivana Penave, još uvijek aktivna. I profesor Palić je proučio vaš javno dostupni statut na društvenim mrežama i rekao da je to koji je dvojni član prema vašem statutu na kojeg se oni toliko pozivaju zapravo razlog za isključenje iz stranke. Postavlja se pitanje jesu li legalni izaslanici Ivana Penave ako imaju dvojno članstvo u još uvijek aktivnoj nezavisnoj listi Ivana Penave. Prvo, ako mi možete reći nešto više o manipulaciji braniteljima, je li vi ste taj? I s druge strane, o tom dvojnom članstvu. Pitanje je malo dugačko, ali evo pokušat ću zapaditi sve dijelove pitanja. Što se tiče podjele branitelja, mislim da tim ljudima više ništa nije sveto. Po prvi put osjećam se nekako neki način, malo se stidim da sam iz Vukovara, jer oni su karikaturalno doveli situaciju, tu sintagmu Vukovarska Hrvatska. Mi smo mislili da je Vukovarska Hrvatska ono kad daje sve od sebe bespoštedno, svim srcem da daje za svoju domovinu. Međutim, ovo ispada da je to nekakvi način proguravanja ljudi, fotelja, dijeljenja. Gledajte, samo jedna situacija, znači mi smo imenovali 8 državnih tajnika. 5 državnih tajnika nisu članovi stranke, a 3 državna tajnika su sa prebivalištem iz Vukovara, porijeklom iz Vukovara. Kakva je to poruka ostatku Hrvatske? Pa mi postajemo karikatura HDSSB-a. HDSSB je jedna jaka stranka, regionalna, ja dobro ustrojena, međutim, uvijek se govorili, to je regionalna stranka. Pa je to poslala sintagma IDS ili HDSSB. Ovo se zatvara u granice grada Vukovara. Pa to nema nikakvu budućnost. S druge strane, što se tiče ovog cijelog procesa, ovdje je toliko... Evo, samo vam kažem, mi još uvijek nemamo poslovnik po kojem trebamo sutra raditi. Mi ne znamo uopće koja su pravila igre. To je od početka postavljeno tako, mislim, to slikovito objasnim ljudima. To je ko da je... Znači, pravila igre su u početku postavljene ovako. Ova strana će imati 15 igrača, druga strana smije imati 8 igrača, suci će biti njihovi, a eto, za svaki slučaj će malo izminirati teren, tako da mi imamo nacrt terena, pa ajmo igrati nogomet pošteno i najnormalnije. Međutim, ja sam dao sve od sebe, ja sam prešao 8000 km ovih 8 dana, spavao sam u autu, opet sam ošao na infuziju, evo, ispričavam se obitelji, i dao sam sve od sebe, što kaže se, ono krvavi koljena sam ušao u ovu bitku. Mi nećemo dozvoliti ovo, nećemo dozvoliti.
Pozivam sve ljude iz stranke da sačuvaju čast i dostojanstvo svakoj ptici na grani, jasno da ovo nije normalno, da ovo je jedan put koji vodi u propast. Mi smo stranka koja smo tražili referendume, stranka koja smo tražili elektroničko glasovanje, koja smo tražili promatrače, koja smo tražili da bude na svim mjestima naši promatrači, koji smo se bunili pred toga. I sad na našem saboru neko brani tajno glasovanje promatrače. Pa ne znam šta bi prije, pukao od smijeha ili umro od stida. Vi ste pozvali sutra, zapravo su se ljudi sami pozvali, vi ste rekli da nema ništa, da budem potpuno precizan, nemate ništa protiv toga. Ja sam samo rekao, meni su zvali da li mogu doći. Dođu svi na kavu, kogod hoće. Članovi su zvali da dođu na kavu iz svih krajeva Hrvatske u Internacional. U 11 sutra. Pa gledajte, pitali su ljudi da li mogu doći. Pa naravno da mogu doći. Pa mislim, hotel Internacional je otvoren objekat, svako može doći, popiti piće, biti tu i čekati rezultate. Ljudi su živo zainteresirani. I gledajte, ovdje nije samo u pitanju sudbina Domovinskog pokreta, ovdje je pitanje sudbina Hrvatske. Mi u ovom trenutku, kad gledamo kome ovo odgovara? Ovo ne može odgovarati ni Ivanu Penavi, ni Mariju Radiću, ni Domovinskom pokretu. Nisam siguran ni HDZ-u da odgovara. Sigurno ne cjelovitom HDZ-u. Ali u praskozori izbora za predsjednika, ako se demoralizira desna izborna scena, jako rastu šanse za Rono Milanovića postane predsjednik. Jako, jako i drastično. Mislim da u tom grmu leže zec. To je rekla i profesorica Branka Lozo, urednica vašeg spektakularno dobro primljenog u Lisinskom programa. To je potvrdio i vaš eurozastupnik koji vas je podržao, profesor Stjepo Bratulica. Je li zapravo jedan od ključnih političkih razloga ovih napada sa strane Ivana Penave i Stipe Mlinarića Čipe na vas, pa i osobnih, neviđenih do sada, to što su oni ljuti na vas, što ste vi i kandidat za vašeg zamjenika, dr. Peternel, više puta javno rekli, a bili i kritizirani, kako je rekla profesorica Lozo, na predsjedništvu zbog toga, da nikada nećete dati potporu Zoranu Milanoviću u utrci za drugi mandat na Pantovčaku. A to je potpuno jasno već pticama na grani. Mislim, te rečenice koje ne može niko odgonetniti kad gospodin Penava priča o potporama, kandidatima, pa otvoreni smo za sve. Ja sam jednom trenutku odlučio to prekinuti. Rekao sam da Domovinski pokret nikad neće podržati kandidata SDP-a. To sam rekao u svoje ime. Ja ću naravno poštivati odluke Domovinskog odbora ili predsjedništva ako bude donosilo druge, ali ja se s tim ne mogu složiti. Ja ne mogu vjerovati da postoji uopće mogućnost takva. Ali, kažem vam, čak i da ne bude taj, mi ako ne budemo imali svog predsjedničkog kandidata, mi trasiramo put ka pobjedi Zorana Milanovića. Zašto? Znači, mi nećemo naše biračko tijelo dići. Znači, imat ćemo tu situaciju da taj naš dio biračkog tijela će biti nezainteresiran i na taj način drastično rastu šanse Zoranu Milanoviću. Mi moramo imati svog kandidata. Mi imamo dovoljno obrazovanih, pametnih ljudi. Evo, samo gledat ću u svom timu. Od gospodina Prosperova Novaka, od gospođe Branke Lozo, od gospodina Slavena Dobrovića, mislim, da ne nabrajam više, doktora, akademike. Mislim, kod mene otprilike nekakvih 7-8. Intelektualna elita je ovdje. Domovinskog pokreta je ovdje na ovoj strani. Mislim, nemam ništa protiv nikoga, ali mi moramo imati sve sastavnice da bi Domovinski pokret bio prava stranka. I braniteljsku, i intelektualnu, i radničku, i obrtničku. Ne može biti samo jedno mjesto i jedno zanimanje biti jedino po čemu se cijeni Domovinskom pokretu. Gledajte, ja mislim da 99,9% branitelja nije išlo u Domovinski rat iz razloga da nabija nekom na nos nakon 33 godine, nego iz ljubavi prema domovini. I sigurno se niko nije borio za to da neko smije krast novce, uzimat novce, krivotvoriti nekakve potpise i ostalo, i da mi na to moramo šutiti. I naš predsjednik kako kaže, pa šta da je uzeo? Šta da je uzeo, gospodin Mlinarić? To je, on je heroj Vukovara, to pravi Hrvat nikad ne bi prijavio. Skandalozno. Kad evo se sami načeli tu temu, gospodin Penava je na jednoj od presica zadnjih rekao, gdje su baš napali vas, to je
samo početak o Radiću, vrata su još očkrinuta, ima mnogo toga još i na kraju je ispalo da nema više ništa, pa su iz nekakve nedavne arhive izvukli kao ozbiljnu operaciju crveni Ferrari, koja je propust moje žene, jer ne zna dobro parkirati moj auto, nek mi oprosti, ja znam još gore, jer od svih napada na vas osto crveni Ferrari, a s kojim, zbog kojeg ste me i napali, gospodine Radiću, pa oni nemaju ništa protiv vas osim toga. Sjećam se. Pa gdje su ti napadi protiv vas? Gdje su ta otkrića protiv vas s kojima su prijetili? Ma gledajte. Ja imam svoj život vrlo transparentan, način kako živim i radim. Ja u svojih 30 i nešto godina svoje poduzetničke karijere nisam dana kasnije ni jednu plaću, a zapošljavam tisuće ljudi. Uvijek sam gledao da pošteno živim i radim, uvijek sam gledao da za mene nikad ne ostane krvav trag, tako učim i svoju djecu i nikad ne želim svoju čast i svoju riječ povrijediti. A kad se ulazi u moj život na taj način, kad se nešto hoće skandalozno, pa su me ljudi pitali što je to, ja sam rekao, evo, jedva čekam da saznam. Međutim, s druge strane, mi smo saznali puno toga. Puno toga smo mi saznali. O gospodinu Penavi i o svemu drugome. Ekipa Slavonske televizije, što ćemo vidjeti nakon što vi više nećete biti u eteru, jer vas ljudi čekaju, nećemo duljiti, imate još mnogo posla do sutra. Ja vas eto isto molim. Eto, da. Ovako, ali još dva pitanja. Dakle, Dešto Kašić ćemo vidjeti ekskluzivnu najavu za veliku emisiju u ponedjeljak, ali već sam prilog će mnogo toga reći. Snimili su kolege sa Slavonske televizije vinkovačkog poduzetnika, gospodina Matu Andričevića, koji je otvoreno u kameru rekao i priznao da je bio žrtva reketa doslovce Ivana Penave i njegovog predstojnika parlamentarnog saborskog ureda Darka Matanića. O tome je u nekom drugom kontekstu već pisao reketarenja gospodina Josipa Kormana liberalni tjednik, ne desničarska bujica, liberalni nacional. Sad imamo nova otkrića, a čovjek je, nakon što nije uspio platiti, kako on kaže, reket od 300.000 kuna, doživio moždani udar, vidjet će se i snimke da je teško bolestan. Penava je rekao da će to sve on njemu se iskupiti ako dođe na vlast, samo nek se učlani za Domovinski pokret. On je glasovao za DP zajedno sa svojom ženom, učlanio se u Domovinski pokret, nakon što je preuzeo vlast, Penava mu se više ne javlja. Vidjet ćemo kasnije tu ispovijest. Kakva je to poruka, gospodine Radiću? Vi ne znate ovu priču, pa vjerujem da nećete ni komentirati, ali kakva je to poruka eventualno i zaslanicima kojima je, kako bi ih pridobio na svoju stranu, po istoj špranci obećavao, vjerojatno, brda i doline? Ja, kad je gospodin Matanić postavljen za predstavnika, ja sam zvao ljude iz Ivanka da vidim uopće ko je taj čovjek. Onda sam ostao osupnut kad niko od naših članova iz Ivankova nije uopće znao da je on član Domovinskog pokreta. Ovo će, vjerojatno i nije član Domovinskog pokreta, to nemam taj podatak. Da je to čovjek koji ničemu nije sudjelovao. Znači, prilike, budućnost Domovinskog pokreta po Ivanu Penavu glasi ovako. Drago članstvo, lijepite plakate, nosite letke, mašite zastavicama, dolazite na skupove, lobirajte kod susjeda, radite sve pro bono, a ja ću dovoditi svoje pajdaše koji mi ćemo zajedno poslije krčmiti to što ste vi napravili. Taj čovjek je našao jednoj članici za Ivankova, on je njene otac, dan danas je ostao bez imovine, zatvorio je tvrtku, ja sam pričao s njom osobno. To je jedan čovjek koji, tog čovjeka znaju svi u Slavoniji, to je čovjek koji je, to je javni pogovor, da je to čovjek za kojeg stoje tragovi koji nisu po dobru. I imat hrabrosti, postaviti takvog čovjeka za predstavnika ureda potpredsjednika Sabora, to pokazuje šta gospodin Penava misli o svima nama. Ko što je rekao gospodin Čipe Mlinarić, ja sam zamjenik predsjednika, ali to nije ništa, to je protokolarno. Mi bi trebali svi biti nosači lampiona i šutiti. Gospodine Radić, za kraj samo još jedno pitanje. Prema otkriću Istok nacionala, gospodin Penava je iznajmio stan na račun Domovinskog pokreta, dakle proračunskih sredstava, jer vi se financirate temeljem izborenih mandata iz proračuna. Iznajmio je stan za 1200 eura na elitnoj lokaciji gdje žive samo tajkuni u Zagrebu u Veslačkoj ulici.
kada ste vi u Zagrebu, plaćali vam stan Sabor, Domovinski pokret ili sami ili živite? Trebate li vi za 1200 eura mjesečno uzeti od stranke da biste bili u Zagrebu? Što da vam kažem, ja ove sve godine nikad nisam uzeo jedne kune iz stranke, nikad nisam napisao ni jedan putni nalog, dao sam hrpe novaca, dao sam svoj život, dao sam svoju energiju, svoja poznanstva, sve sam uložio u Domovinski pokret. Postoje ljudi koji grade i postoje ljudi koji ruše i otimaju. Naša velika većina članstva su ljudi koji grade, kojima je Domovinski pokret na srcu, koji sanjaju bolju Hrvatsku i sad se osjećaju tako osramoćeno, tako ih je stid u svim svojim malim mjestima, ne smiju proći ulicom zbog mangupa u našim redovima, pod navodnim znacima, ali ne navodnim znacima za mangupa, nego za nešto puno teže, da što bi mogao reći. Ovo je, kako vam rekao, ovo je nekako ubijanje ideje da hrvatska desnica zna i može. Ovo je ubijanje ideje o samostalnoj, suverenoj Hrvatskoj koja može sama svojim rukama nešto napraviti. Ovo je dalekosežan potez i jedini naš način da iz ovog izvučemo se, da napravimo prve korake, transparentnost stranke, da napred podignemo naše ideje konzervativne, da znamo što ćemo raditi u budućnosti, da se povežemo sa strankama desnice moderne u Hrvatskoj i preko našeg europarlamentarca Sjepe Bartulice preko ostalih, da napravimo sabor stranke, da bude po principu jedan član, jedan glas, da demokratiziramo stranku do kraja, da slušamo naše članstvo, naše županijske organizacije. Dosta je nama više ljudi koji, kad neko kaže nešto, moraju šutiti. Jer na zadnjim predsjedništvima, nama rečeno javno, kad predsjednik da izjavu, nema više, niko više govoriti o tome. To je to. Svi trebamo šutiti, eventualno može odneti lampione i to je to. Gospodine Radiću, hvala vam lijepo. To tako nećemo dozvoliti. Ja jamčim svima da to nećemo dozvoliti. Nećemo dozvoliti silu, nećemo dozvoliti, ja ću tu stati i neću popustiti. Hvala vam lijepo. Hvala vama na javljanju i želim vam sutra uspjeh i da sve prođe ipak u redu, u miru, kao što i predstavljate takvu desno-konzervativnu Hrvatsku, a ne onu primitivnu, kao što ste sami rekli, iz karikatura. Hvala vam lijepa. Nemojte tako, gospodine Janez. Ja ne želim nikog vrijeđati. Ja ponovit ću vam još jednu stvar. Ja pozivam sve članove stranke, kako god sutra završilo, da ostanu članovi stranke. Ja ću biti predsjednik koji okuplja, koji spaja. Može biti mjesto za sve. Gospodin Penava, ako me tolika želja bude gradonačelnik Vukovara, pa ajde pomoćemo mu da bude gradonačelnik Vukovara. Ne treba se penjati tamo gdje mu nije mjesto. Jer ovaj način kako je to sve skupa krenilo, jedan nasilan pokušaj. Ali gledajte ovako, kad znate da je pravo i pravda i pravica uz vas, ne bojite se ni poginuti. A kamoli neš drugo. Rekao bi cijenjeni komentator koji vas je također podržao, što ćemo vidjeti nešto kasnije, Ivica Šola, on je za Radića, samo da se ne nađe neki puniša pa da Radić pogine. Eto, kad ste vi to rekli, sad vam ja vraćam ovako, kad se malo šalite sa mnom, podsjećate me na Prkačina, tako mi on spušta, pa sam vam sad i vratio. Ne bojim se ja ničega, osobito ne takvih. Hvala vam lijepa, svako dobro, poštovanje. Hvala vam. Bio je to Mario Radić, kandidat za predsjednika Domovinskog pokreta. Idemo sad do Slavonske televizije, gdje je naš gost gospodin profesor Mato Palić. Nadam se da nismo predugo trajali u ovom ekskluzivnom javljanju i da nam profesor nije zamjerio. Gospodine profesore, možete li prokomentirati ključne poruke u zadnjem javljanju javnosti uoči sutrašnjeg sabora Domovinskog pokreta, koji će prema vašem mišljenju i njegovom i mišljenju mnogih komentatora i analitičara imati reperkusije i na budućnost ne samo hrvatske vlade, nego i hrvatske politike općenito? Pa ono što je dobro i pozitivno i ako hoćete pohvalno je što zapravo stječe se dojam da se želi prestati sa podjelama i da se želi na neki način promijeniti način funkcioniranja Domovinskog pokreta, jer ono što smo mogli čuti od gospodina Radića, postoji određeno nezadovoljstvo među
članovima i da zapravo će Domovinski pokret u nekoj perspektivi se morati potruditi kako da završi neke procese koji su možda započeli pa su zastali u toj stranci i kako da još u većoj mjeri izdemokratiziraju način rada i funkcioniranja DP-a kroz neke potencijalne buduće promjene statuta i tako dalje. To sve ostaje pred Domovinskim pokretom plus ono što Domovinski pokret mora kao politička stranka dati svoj doprinos u radu i funkcioniranju hrvatske vlade, ispuniti neke svoja predizborna obećanja da bi na sljedećim izborima mogao računati na potporu birača u rangu onoj koji su bili do sada ili još i većom. Naravno, to će u najvećoj vjeri ovisiti o njima i onoj osobi u kojoj će sutra zapravo delegati izabrati za predsjednika stranke. Gospodin Radić je potvrdio i danas da je jedan od ključnih političkih prijepora i različitih usmjerenja u budućnosti Domovinskog pokreta pitanje potpore aktualnom predsjedniku Republike Zoranu Milanoviću. Gospođa Lozo i gospodin Bartulica, koji su mi bili gosti u srijedu, prije njih gospodin Peternel i Damir Biloglav, su potvrdili da je Penava sa dvojicom ili trojicom svojih najbližih suradnika doslovce prijetio članovima predsjedništva koji su javno u medijima davali izjave da nikada ne bi podržali Milanovića za drugi predsjednički mandat. U tom kontekstu, možemo li na sutrašnje izbore u DP-u gledati na izbore između onih koji su za ostanak Milanovića na Pantovčaku i oni koji su se već javno izjasnili protiv Milanovića? A to vas pitam ne samo politički, nego jedan od ključnih argumenata i Radića i Peternela i profesorice Lozo, Bartulice i drugih je upravo protuustavno Milanovićevo ponašanje na koje ste vi kao ustavno-pravni stručnjak upozoravali, zbog čega ste bili i predmet njegovog napada. Pa, što se tiče mandata i rada aktualnog predsjednika Republike Zorana Milanovića, manje je bitno što je rekao Mato Palić, a puno je važnije ono što je zapravo rekao Ustavni sud Republike Hrvatske. A oni su dva puta u dva navrata rekli da Zoran Milanović krši Ustav Republike Hrvatske jer je odlučio pomagati SDP-u i njegovim koalicijskim partnerima da ostvare što bolji rezultat na izborima za zastupnike u Hrvatski sabor u travnju ove godine. Dakle, jedino tijelo koje je ovlašteno tumačiti Ustav Republike Hrvatske je Ustavni sud, a Ustavni sud, i to je dostupno na stranicama Ustavnog suda, se dva puta očitovao oko toga i čak je išao toliko daleko zapravo da je rekao da on ne može biti premijer čak i ako bi takva bila konstelacija zastupnika u Hrvatskome saboru. Podrška čovjeku koji krši Ustav, a prisegne na Ustav kad polaže predsjedničku prisegu, je nešto što u demokratskoj državi bi trebalo biti strano bilo kojoj političkoj stranci, pa ako ćemo sad prebaciti sa ovog pravnog dijela, politički gledano, ako je DP stranka na desnom dijelu političkog spektra, je, ja nisam znao da je zapravo onda Zoran Milanović neko koga bi DP trebao podržati, jer DP Zorana Milanovića je na Pantovčak doveo SDP i njegovi koalicijski partneri pred nešto manje od 5 godina. Ako svjetonazor DP-u ne znači ništa, onda mogu podržati bilo koga za bilo koju dužnost i to je to. Ovo što će se sutra dogoditi, hoće li se odraziti na tu podršku ili neće, moguće je da hoće. Ono što je činjenica da zapravo je gospodin Radić jasno rekao da ta podrška ne dolazi u obzir i on zapravo ima želju da Domovinski pokret kao politička stranka na tim predsjedničkim izborima izađe sa svojim kandidatom. Hoće li se to dogoditi ili će doći do nekakve čudne podrške, vidjet ćemo sve sutra navečer, će puno biti stvari jasnije kad se završi zapravo unutar stranački izbor u Domovinskom pokretu. Ima ipak tu i nešto zajedničko, profesore Paliću, jer kada gledamo na ove marifetluke sa statutom i saborom Domovinskog pokreta, na ove nekakve protustatutarna ponašanja, kršenja moguća zakona i ustava, a onda nam može biti jasnije da u smislu tih proceduralnih nasrtaja na demokraciju, pa to je slično s Penave i Milanovića. Kao što je Milanović protuustavno udario na
naš poredak demokratski tijekom parlamentarnih izbora, tako i Penava, po uzoru na svog liblinga Milanovića, udara na Domovinski pokret. Metode su iste, možda je to jedan od razloga velike političke ljubavi. Pa ja sad teško mogu dokučiti koji su uzreci te političke ljubavi, ako ona među njima postoji, ne bi zaista u to htio ulaziti. Meni osobno s logičkog aspekta ta relacija malo čudna, znamo gdje pripada politički Zoran Milanović, gdje bi politički po svim parametrima pripadao gospodin Penava, ako govorimo o Domovinskom pokretu, kao političkoj stranci, pa i činjenice da je bio član HDZ-a prije toga. Dakle, to nisu opcije na lijevom dijelu političkog spektra. A što se tiče, kažem, ponašanja Zorana Milanovića, o tom se već izjasnio Ustavni sud, nemam ja potrebe tu ništa posebno govoriti, nisam ja jedini koji se bavi ustavnim pravom koji se o tom ponašanju izjasnio. A ovaj dio što se tiče poštivanja stranačkog statuta, ako ga stranački statut neće poštovati članovi ili predsjednik ili članovi nekih drugih stranačkih tijela, onda što očekivati od neke šire javnosti na koji način da gledaju na Domovinski pokret kao političku stranku. Jer to je statut koji njima nije nametnut, nego su ga donijeli sami. Imamo znači predsjednika stranke koji podržava Milanovića. Zajedničko im je da predsjednik stranke ne poštuje statut, a predsjednik države ne poštuje državni ustav, a jedan i drugi tvrde da ga poštuju. Ali dobro, idemo sad vidjeti ono što smo i najavili, a to je dio kolumne koje velikog kolumnista, značajnog, neovisnog čovjeka kojeg ne možete kupiti, koji mene napada. Ali interesantno je što je govorio o Radiću i Penavi i u koji kontekst je doveo izbore u Domovinskom pokretu. To je cijenjeni gospodin Ivica Šola i vidjet ćemo dio njegove kolumne objavljene u Slobodnoj Dalmaciji. Ovo što su s Domovinskim pokretom napravili Penava, magistar Dabro i ostala ekipa nije izdaja. Ovo je krađa. Otvoreno pismo desničaru Ivanu Penavi i mafiji duginih boja o onome što im je zajedničko. Vi niste ni mafija, ni desničari, vi ste lopuže. Draga LGBTIQ, zajednico, koju zlobnici zovu baršunastom mafijom, pišem vam ovo otvoreno pismo u povodu izvanrednog sabora Domovinskog pokreta na čelu s desničarom Penavom i onim što vas povezuje, lopovluk. Ukrali ste nam Eurosong, ukrali ste nam i sport, ukrali ste nam tako i olimpijadu u Parizu, ukrali ste i žene ženama. Toliko o vašoj kleptomaniji, sada vaš kolega Penava. Kako je sve ovo napisano o svemu što se nam intertranseksualci i LGBTIQ ukrali ima veze sa saborom Domovinskog pokreta? Mentalitet krađe. Penava, Dabro i svata svita kinezijologa koju steže prsten oko krađe stranke koju nisu stvarali, DP, ima mentalitet baršunaste LGBTIQ mafije. Krasti i parazitirati na tuđem, na nečemu što nisi ulagao niti stvarao. Kradu domoljublje, kradu žrtvu Vukovara, kradu desnu ideju, mrču diplome, kradu onda i stranku. Ovo što su s Domovinskim pokretom napravili Penava, magister Dabro i ostala ekipa nije izdaja, kako je napisao Dujmović, jer izdaja je jedan od principa političkog djelovanja. Izdajnik često puta ima svoje razloge, jer je slijepa odanost u politici još opasnija od izdaje. Ovo je krađa, zato što na tuđu muku znoj, pa i zašto to ne reći, novac staviš svoj šapu i time trgaš na osobnu korist i uske klike kinezijologa i kumova. Pri čemu je ključna kumovska kinezijološka osovina Dabro Anušić, koji su na istoku Hrvatske podijelili teritoriji i kojima krajnji cilj nije tek krađa DP-a, već posavsko-travničko kinezijološko okupljanje i rušenje Plenkovića. Od početka sam stao uz Marija Radića na ovim stranicama, pa mi savjest nalaže da idem do kraja, pogotovo uči njihove stranačke olimpijade koje su organizirali Penava, Dabro i kumovi, uz jedini motiv. Radiću, vrati dite materi. Jer oni koji pokušavaju ukrasti stranku su poput boksačice i Mane Kelif, odnosno HDZ-ovci zarobljeni u tijelu DP-a, Penave i Dabre. I tu je cijeli problem. Sve ostalo je logična posljedica te ne biološke, već političke Penavine i Dabrene, intertranseksualnosti. Stoga, tko od DP-ovaca od Dalmacije do Slavonije na toj Penavinoj i Dabrinoj intertranseksualnoj olimpijadi zvanoj Stranački sabor DP-a glasa za interseksualca Penavu, samo jedna kršćanska poruka, s kim si, taki si.
Ivice Šola. Bio je ovo dio fascinantnog opisa političke situacije u DP-u, ali i šire, cijenjenog kolege Ivice Šole. Idemo kratko samo do studija Slavonske televizije, gdje ću reći jedno veliko hvala profesoru Paliću što je imao strpljenja biti s nama eto, gotovo sat i po. Vaša familija vas čeka. Lijepo pozdravite svoju divnu obitelj i od srca vam zahvaljujem što ste bili na ovaj način večeras gost u posebnom izdanju Bujice. Vidjet ćemo se još. Cijenjeni profesore, poštovanje. Hvala na pozivu, doviđenje i laku noć i vama i svim gledateljima emisije Bujice. Hvala lijepa još jedanput, ali to nije laku noć za gledatelje od mene. Još ćete me trpjeti neko vrijeme, jer sad idemo do Hvara, gdje je u prilično ugodnijoj i ljepšoj atmosferi moj senior kolega, cijenjeni gospodin Tihomir Dujmović. On, eto, nije na području signala, jer on je praktički u jednom onako Adriatic kraju, ali čučamo ga telefonom. Gospodine Dujmoviću, dobra vam večer i hvala i vama na strpljenju što se javljate evo sa malo dužeg godišnjeg odmora. Poštovani kolega, silno mi je drago da ste me se sjetili, silno mi je drago da se čujemo, jako mi je drago da me čuju i vaši gledatelji i gledateljice. Nije stvar tako idilična kako ste je vi predstavili, nije stvar tako idealna kako se vama čini, ovdje gori nebo i zemlja, na Hvaru je vruće, da vruće ne može biti. Tako da nije baš tako idealno, ali evo, drago mi je da sam ponovo u eteru Z1 televizije. Žao mi je da su povodi ovako tužni, ovako jadni, ovako mučni, ali o tome ćemo vjerojatno u ovih 10 minuta koliko ste mi za kraj ostavili. Eto, nije 10, mogu probiti termin, jer ograničenja termina stižu sa početkom nove sezone u kojoj... Eto, imam čast javnosti priopćiti da ide naravno i dalje i vaše dvije emisije, Pres klub i Hrvatske povijesne istine. Nek režija porihta ovo da se ne čujem ko izbačve. Recite Dujmoviću. Vruće je u Zagrebu, očito, a i malo ste umorni. Dvije emisije sigurno ne idu, Hrvatske povijesne istine ići neće, jer je bila ideja da se radi dvije godine. Tako smo ih i promovirali, a za Pres klub se nadam da će biti prostora i vremena, ali nevažno. Dobro, onda sam krivo shvatio, ali meni je to bila isto tako dobra emisija i mislim da... I meni je... Trebate možda pronaći neki drugi slični format, eto, ali dobro. Tako je. Gledatelje ovo zanima, isto kao i DP i kao mnoge druge stvari, pa mislim da je fair da smo i to načeli. Opet zvučim kao iz Bačve, ali nema veze. Idemo sad, dakle, pitanje za Dujmovića. Čitali ste Šolu, čitali smo vas, vi ste bili doslovce gnjevni kada je na snagu praktički nastupilo nešto što aktualna vlast zove operativnim programom, a riječ je o svojevrsnoj novoj varijanti zlokobnog plana Z4, na koje nije Plenković pristao u prethodnim vladama u kojima je bio Pupovac formalno, a sada pristaje Penava i pristaje Čipe. To je bio okidač za vaše javljanje, iako ste na godišnjem, gdje ste zapravo nakon toga i postali žrtvom napada Ivana Penave. Zajedno sa mnom i Z1 televizijom, rekao bi Šola, eto, ne znam kak je rekao, intertransseksualac, neki kažu fiskulturnjaci protiv kulturnjaka, što kaže Dujmović? Pa ja sam, evo, ja sam, neću reći standardno, ali moram to reći na glas, moram, puno ljudi me zvalo, pitalo, pogotovo zbog napada, zbog ovog, zbog onog, ja sam stvarno u 25 godina uspio skupiti 15 otkaza i ja i danas nemam gdje pisati, ja kad pišem na svom Facebook profilu, jer nigdje drugdje
nigdje drugdje, ne postoji nikakav interes ni na kojem portalu da objavljujem svoje tekstove. Ok, dobro, to je legitimno. Ljudi misle da to nije dobro, ja nisam siguran, pogotovo obzirom na čitatelje, ali u redu, potpuno legitimna stvar. Ali molim lijepo, molim da se to registrira. Ja sam, vidjevši u kom smjeru cijela ta priča ide, vidjevši što je vlada izglasala i to glasovima DP-a, ja cijelo vrijeme o ovim mučnim temama gledam i vas, čitam, naravno pratim sve skupo. Ovo su dani povijesti. Hrvatska nakon ovog neće izgledati isto. Kako god sutra priča završila, a ja mislim da nas očekuje velika prevara, jer sve pripreme za prevaru su do savršenstva razvijene. Pazite, ako nemate promatrače, pa u Tadžikistanu da sutra idete na glasanje, vjerojatno bi se našao neko iz OSS-a koji bi rekao, čujte ljudi, jel mogu bar dva iz Kirgistana doći pogledat kako će se glasati. Ali nevjerojatno, sutra promatrača biti neće. Dakle, sve je pripremljeno za veliku prevaru i zato od sutra ništa neće biti isto i zato je važno, zato je jako važno kako će se ljudi postaviti prema toj laži. Jer od preksutra će moralna dimenzija ljudi koji su glasali za tu laž imati neku drugu dimenziju. Otprilike tako je nešto govorio Ivan Zvonimir Čičak i Dražen Budić na 71. u onim velikim danima. Od sutrašnje vaše glasovanje, sad parafraziram vjerojatno netočno, cijeli vaš život će zavisiti, odnosno bit će gledan kroz vaš stav sutra. E sad, zašto je to važno? Dakle, da tu postoji rasprava o dva bika ili jarca na brvnu, stvar bi bila zapravo trivialna i bila bi zapravo potpuno jasna. Ono o čemu, i to moram, neću sad reći vas kritizirati, vi se za istinu borite kao lav, ali govorim primarno o drugim medijima, nitko ne apostrofira onu ključnu stvar. Ja sam samo dva put reagirao, ili ako hoćete jedan put, oko merituma stvari, a tiče se programa. Dakle, ove priče, ko je ukrao, ko nije ukrao, ko je gdje bio, da budem najiskreniji, to nije moj svijet. Ali ova činjenica, da je Vlada Republike Hrvatske sa DP-om i njihovim ministrima digla ruku za plan u sljedeće 4 godine vezan uz manjine, unutar kojeg da se vraćati stanovi, takozvani kadrovski stanovi, a kadrovski stanovi u kontekstu manjina, jer se radi o akcijskom planu manjina za sljedeće 4 godine, tiču se u ovoj varijanti bivših udbaša, kosovaca i visoko pozicioniranih časnika, odnosno oficira JNA, koji te stanovi nisu dobili kroz sve ove godine, za taj zakon su digli ruku ljudi Ivana Penave. I kad sutra ti ljudi budu glasali za njega, moraju znati da su glasali za to. To je jedna stvar na koju sam reagirao. Druga stvar je bila izjava glavnog tajnika stranke Dabre. I opet mi je žao da mediji nisu reagirali i da se to nije stavilo u fokus. Jer svi ovi tračevi imaju svoju težinu, ali ovo je meritum koji vrijedi sutra, preksutra i koji je već izglasan. Dakle, Dabro je rekao nakon koncerta u Imotskom, velikog, senzacionalnog koncerta Marka Perkovića Thompsona, na kojem sam bio zajedno sa svojim sinom, i silno mi je drago da sam bio i silno mi je drago da sam tamo i Marka vidio i da je to sve skupa tako idealno izgledalo. Krenula je hajka oko uhićenja u Imotskom zbog pjevanja ovih ili onih pjesama ovog i onog. Imate na YouTube, postoji ta izjava, snimljena je, glavnog tajnika DP-a, koji je rekao na upit novinara, koji je naravno bio provokativno, pitanje su bila provokativna, kako gledate na političke reakcije glede pjevanja pjesama o Juri Bobanu, on je rekao, potpuno nepismeno naravno, ako se o tome radi, po zakonu treba reagirati i te ljude treba postupati po zakonu. Čekajte, Dujmoviću, evo da stavite. Pa, ja ne znam na šta je aludirao, ali zamislite sad, ako sam ja možda nekad s njim pjevao evo zore, evo dana i to se pusti, hoće li onda ministar Dabro pristat na vlastito hapšenje kad već poziva da se druge hapsi, a sa mnom je to pjevao? Ne, ja govorim o jednoj drugoj dimenziji. Znate, sutra, svanuće sutra ovoga zora i doće sutra novi dan i proći će izbori u DP. U ponedjeljak legende Hrvatske vojske
legende Imoćanskih bojni, legende Vukovarske obrane, koji neće glasati za promjenu, dakle za Marija Radića, moraju znati da su glasali, svjesno ili ne, zato da se uhičuje i kažnjava one koji pjevaju o Juri i Bobanu. To je rekao niko drugi nego glavni tajnik DP-a. Dobro, Dujmoviću, ovo što sam ja rekao je moguće bila i hipotetska nekakva moja misao koju sam izgovorio u eter. Ne znam sad jesmo pjevali ili nismo, ali recimo da možda jesmo, možda nismo. Eto, to je bila onako jedna hipoteza. Htio sam reći jednu drugu stvar. Gledajte, života ima i u nedjelju i u ponedjeljak. Mi u ponedjeljak, ako ne dođe do promjene sutra, a sve je pripremljeno na veliku prevaru, mi u ponedjeljak imamo nastavak politike, da se ne bi čudili, politike koja kaže, kako kaže glavni tajnik DP-a, ko je pjevao Juri i Bobanu, neko odgovara pred zakonom. Taj čovjek ne zna da ne postoji zakonska odredba po kojem bi vi mogli kažnjavati bilo koga ko pjevao Juri i Bobanu. Jedan od članova DP-a ovo ljeto u Hvaru je uhićen jer je 5.8. pjevao domoljubne pjesme u koje nisu uključivali Juri i Bobana, ali je neko prijavio remećenje javnog reda i mira. I to je ono što Dabro ne razumije. Dakle, pozdrav Željku zakon... Domazetu koji članovima DP-a već jest na putu prema Zagrebu, gdje iako je šikaniran kao mogući izaslanik, ovoga će nazočiti barem na kavi u Internacionalu. Tako, ali da se vratimo na ovo. Dakle, u zakonu, kad kaže Dabro, neko odgovaraju po zakonu, stoti put to već govorim, u zakonu nigdje ne piše da će bilo tko odgovarati ako pjeva pjesmu o Juri Bobanu ili ako pjeva bilo koju. Zakonska norma kaže ko remeti javni red i mir, kaznit će se ili će biti uhićen ili tako dalje, tako dalje, tako dalje. Dakle, vlast traži da policija to tumači kao uhićenje zbog remećenja javnog reda i mira ako pjevate te pjesme. Ako pjevate partizanske pjesme, nećete biti uhičeni jer ne remetite javni red i mir. I dakle, on uopće ne razumije što je rekao, kad je rekao. Ali ljudi koji će glasati za njega moraju znati da nose tu stigmu. Jer ste digli ruku za politiku koja će dopustiti sutra uhičenje toga. Ne samo uhičenje toga. Vlada je i akcijskim planom ne samo dopustila, nego poslala nalog ministarstvima da pripreme zakonske akte, da se vrate kadrovski stanovi. Kadrovski stanovi, to su stanovi oficirima, udbašima i kosovcima koji nisu do sad vraćeni. Čitav niz, da sad ne objašnjavam do zore, bi mogao navoditi što piše o tom akcijskom planu. Dakle, glasati za ovu priču znači u ponedjeljak i utorak, kad sve se slegne, glasati za politiku koja će to sutra provoditi. I meni je neshvatljivo, ja ne mogu razumjeti ljude koji su imali petlje, snage, hrabrosti, ludila ako hoćete, skakati po tenkovima u tenisicama, da danas mrtvi hladni dignu ruku za glas, za politiku, koja kaže, ko pjeva za Juru i Bobana, neko odgovara po zakonu. Da dignu ruku za politiku koja kaže da će se vrat kadrovski stanovi, pazite, to ne da nije Tuđman dopustio, to nije ni Sanader, to nije niko dopustio. Akcijski plan je Z4 na kvadrat. Sutra, dakle u ponedjeljak ili utorak, kad se sve slegne i ako ova opcija ostane, to uvođenje tog Z4 plana će malo pomalo ulaziti unutra. I ti će ljudi morati pogledati sami sebi u špigl, jer oni su rekli da, bez obzira što su mislili. I to je ta tragedija. Ja sam govorio samo o tome i pisao samo o tome. Ko je ukrao, nije ukrao, vidio, nije vidio. Nije to moj svijet. Ko je šta bio, nije bio, kako je bio, što je bio. Nisam se u to htio petati i neću. Ali ovo je program. Ovo je program i ovo su ruke u zrak. Jedne stranke koja je odustala dijametralno suprotno je reagirala od onog svega što je obećavala. Potpuno suprotno od toga je nastupila. I to je meritom bio moje reakcije. To će biti meritom moje sutra reakcije. Gospodine Dujmoviću, dugo ćemo još razgovarati ako imate vremena, vjerujem da imate, jer ste na odmoru. Da. Dajte recite ovako. Možemo li sada pogledati upravo kao prilog za istinitost vaših tvrdnji, ako to gledatelji Bujice znaju. Ali dobili smo zadnjih dana mnogo novih gledatelja koji možda nisu vidjeli predizborna, pa čak i postizborna, a prije
sastavljanja vlade, dakle tijekom trajanja pregovora prije europarlamentarnog finala, izjave dakle Stipe Mlinarića Ćipe i Ivana Penave, gdje su zapravo oni dali da vas na mene, a sve suprotno onoga što su isticali u desecima i stotinama nastupa kod nas obojice i televizija na kojima se emitiraju i vaša i moja emisija. Ajmo vidjeti sada samo mrvicu onoga što se u narodu prepoznaje kao lažna obećanja ljudi koji ne moraju se mi javljati na telefon, ali nisu onda trebali govoriti da će dolaziti nakon izbora kao dokaz vlastite čestitosti u emisije, a prevarili su sve ove silne ljude. Ajmo vidjeti taj prilog s lažnim obećanjima, a i zadovoljstvo Pupija i naravno na udaru su Dujmović i Bujica. Smatramo da bi bilo neiskreno prevara da, dakle, u sklopu vladajućih bude izglasan gospodin Pupovac kao član SDSS-a na neko čelno mjesto. Veliki je uspjeh Domovinskog pokreta što smo odstranili poslije 2000. godine SDSS da nije dio vlasti. Prijedlog odluke o izboru predsjednika, potpredsjednice i članova Odbora za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Hrvatskog sabora. Molim glasujmo. Odbor se rodi, vaistinu se rodi. Bilo gdje ko je došao po političkoj liniji iz SDSS-a će biti skinut sa tog mjesta. Poruka sa Bujice. Gospodin Bujanec. Dosta je bilo tih ljudi, tih krvopija državnog proračuna da budu u vlasti. Gospodine Dujmoviću, osjećate li se prevarenim? Da, da, apsolutno. Gledajte, ja bit ću krajnje iskren. Mene je sram. Mene je sram da sam zagovarao u najbolje namjeri, u punoj vjeri. Ja sam bio spreman poginuti za stavove Stipe Mlinarića Ćipe, kao pola Hrvatske. Mene je sram da sam te ljude, nisam razumio, ne bi bilo prvi put. Bože moj, svi smo od krvi i mesa. Ne bi bilo prvi put da sam promašio. Vidio sam Ivicu Marijačića koji govori o tome. Zvalo me 100 ljudi, hoćeli reagirati. Meni i Marijačića nikad niko neće posvađati. Mi smo krvavu cijenu platili 2000. i 2001. čemu jako malo ljudi išta zna. Prema tome, ništa kontra Marijačića. Ali htio sam reći jednu drugu stvar. Dakle, ja sam u najboljoj namjeri te ljudi držao do njih. Znate zašto? Ako se ova varijanta i karta pokaže pogrešna, dakle govorimo o Mlinariću Ćipi, govorimo o Josiću u Vukovaru, govorimo o Kukavicu u Imotskom, ako ti ljudi... govorim dakle o tim gromadama od ljudi, govorim o tim spomenicima živim, ako se oni pokažu kao falš, mi nemamo rezervne opcije. Znate, sve do sad je vrijedila teza, a vidjeli bi vi da vam sutra dođe na vlast Ćipe ili ne znam, ili Markoš ili vidjeli bi vi. Mi sad to vidimo. Mi nemamo rezervne opcije, mi smo gotovi. Ako ova opcija pristane na povratak kadrovskih stanova oficirima JNA i Kosovcima... Ali već su pristali, ali Dujmoviću, vi ste zato radili status. Oni su već pristali. Plenković im je to uvalio usred ljeta. Oni kažu ne novosti, pa nismo mi budale. Pa naravno da da novosti, jer će oni opet reći kao što im je Bauk čestitao za obnovu. Oni će, to je bilo i sa Istanbulskom konvencijom. Oni će reći, pa mi smo bili protiv. Ma da, pa jer ste vi socijalistički savez da vas malo Bauk podrži kada treba biti kao da Pupovac bude predsjednik vladajućeg odbora. Onda ko da smo mi debili, nama će neki Ćipe reći, neobrazovani će reći da odbori nisu važni. Pa zašto je onda uzima honorar kao predsjednik odbora za promet, ako su nevažni? Jesu li odbori parlamentarni u Kongresu američkom nevažni? Mene on o tome učit neće, kao što Branka Borkovića, s kojim sam se danas tipkao, ili mog punca s kojim sam se danas čuo, neće učiti o tome tko su heroji Vukovara.
Ne osporavam njihovo herojstvo, ali neka mi ne docira, jer ima heroja koji su heroji zato jer su dovoljno hrabri da šute o svom herojstvu. I pun mi je kufer Subnorovaca. Ne, slažem se, ali da se vratim na ovo. Što hoću reći? Ako u ovoj Hrvatskoj državi ljudi poput Čipe, Kukavice, Markoša i Osjeća ne nabra, nemaju potrebu reći nakon izjave glavnog tajnika Dabre da trebaju odgovarati oni koji pjevaju o Juri i Bobanu, onda je ta opcija gotova. Mi nemamo, kako bi vam rekao, mi smo sve nade dali i to je odgovor zapravo Marijaču. Tada ja sam vjerovao herojima, tako je, kojim ne bi vjerovao? Imamo li boljih heroja? Većih heroja nemamo ih. Mi imali su pravo i na 100 dana u konačnici, to je demokratski pristojna praksa, uzus. Ali bi se rekli da je to demokratski uzus dati nekome 100 dana. Tako je, vidjeti što su napravili. Kad je prošlo 100 dana, ja sam rekao, ne prerano. Ja sam pratio taj tijek pregovora. Sad već kad me tjerate da odgovaram o tome. Dakle, one sekunde kad je Plenković lukavo pristao nominalno izbaciti ovoga Pupovca iz vlasti, te sekunde DP, jer je zapravo potpuno krivo postavio pregovore po meni, više nije mogao napraviti ništa. Jer bi da su tražili Ministarstvo kulture ovo i ono, Plenković u svoje medije izašao van i rekao, gledajte, mi smo pristali na njihov najvažniji, oni sad traže ministarstva, resore, fotelje, idemo na nove izbore. I pitanje je kako bi ta cijela priča ispala. Cijela priča je bila postavljena krivo. Pupovac je u cijeloj toj priči zapravo nevažan. To što se vidi po ovome, njega nema u vladi, ali oni izglasavaju povratak kadrovskih stanova. Dakle, trebalo je temeljito tražiti promjenu te politike, pogotovo projugoslavenske politike, ali ne na način ili SDSS ili ništa. To je baš trivialno, primitivno, trivialno i glupo. I pokazalo se potpuno glupim. Potpuno glupim i potpuno blesavim. Dakle, ja mislim da je do neke razine, dakle, u te pregovore trebalo ući, nema s kim ući DP u vlast nego li sa HDZ-om, ali su ti pregovori trebali biti vođeni puno bolje. Međutim, jedna katastrofična dimenzija, ako naši heroji pristaju za ovu politiku, a ako oni ostanu na vlasti, recimo da sve ostane isto i Penava pobjedi, u sljedećih 5 mjeseci Plenković je naravno stisnut gas u okviru svoje politike. Onda ćete tek vidjeti što će sve morati progutati ti heroji. To je nešto što se ne da gledati. To je nešto što ja ne bih htio gledati. To je svijet koji će biti, to je politika koja će biti zastrašujuća zapravo za nas. I zato je ova noć i ovaj trenutak prije toga zadnji tren da se kaže idemo nešto napraviti, idemo nešto promijeniti, idemo probati spasiti tu opciju, idemo probati promijeniti Hrvatsku, jer nakon toga, ako cijela stvar krahira, mi ćemo morati čekati nove generacije, morat ćemo čekati štahane da narastu, a to će biti za 10 godina, morat ćemo čekati nove štahane da se pojave, da bi se Hrvatska mogla promijeniti, ono će se sigurno promijeniti i te će generacije doći. Znate zašto? Zato jer je agresija Srbije i agresivnost Vučića jednaka kao Miloševićeva i ona će iznjedriti neke nove Hrvate. Dakle, budimo mirni mi koji smo stariji, bilo je Hrvatska i prije nas i poslije nas, ali šteta da se ova prilika i ova karta da se ne uspostavi, da se ne krene dalje. Šteta, velika šteta. I ovo sve što smo čuli ova dva mjeseca bilo je strašno, sablažnjivo, jezivo i ljudi koji u tome sudjeluju uopće nemaju pojma do koje razine će ponedjeljak, utorak i srijeda nakon toga biti jezivi, sramotni i zapravo bez sadržaja. Gospodine Dujmoviću, kad kažete da nove generacije dolaze, dokaz tome su koncerti u Imotskom i Dugopolju, a sadržaj opisuje pjesma Ako ne znaš šta je bilo. Međutim, ono što sam ja sad vas htio pitati, a nastavno na neke stvari o kojima smo večeras i razgovarali, a prvo ide ono što ste vi nametnuli, jesmo li očekivali kroatizaciju i kulture i cjelokupnog hrvatskog društva, a zapravo dobili dodatnu kretenizaciju hrvatske politike? Ma ne, jesmo. Ta karta je potpuno krivo odigrana. Ti su pregovori potpuno krivo vođeni. Pazite tu tezu, to je mozak iz 46. Je li problem u tome što je Radić pregovarao praktički i formalno
što bivših, što aktualnih, ali sa 9 HDZ-ovaca. Ma da, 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 ali znate šta, razina je zastrašujuća. Pa onaj ko može izgovoriti da su dva svinca u Slavoniji važni od hrvatske kulture, pa to je retorika 46. Ali ako ljudi to hoće, ako heroji, vedete, ljudi koji su davali ruke i noge za ovu državu, to hoće, dobit ćete takvu državu. Evo vam je. Ali onda snosite i konsekvence za to što ćete sutra izglasati. Ali krivnja će biti vaša, jednaka kao ovih lidera koji će sutra ostati na sceni. Ako to možete podnesite, nema veze, doće novi štakani, nove generacije Imotski, pa gledao sam pa ta mladost, pa ta cvjeta, ma možemo sutra umrijeti, vi i ja. Ta mladost će donest novo hrvatstvo, to je sjeme unutra, tu nema priče, to je gotova stvar. Mi samo pokušavamo taj proces skratiti, pokušavamo u ovom trenutku reći ljudi što vam je. Ali da će ta mladost napraviti jednog dana Hrvatsku kako vi i ja sanjamo, o tom nema dvojbe. Ali to ne može biti Hrvatska u kojoj su dva svinca jednaka kao hrvatska kultura. Takve Hrvatske nema, to naime nije Hrvatska. I tragedija je da o tome pričaju ljudi koji imaju visoke dužnosti oko Ivana Penave. Ali ajmo dalje. Ključni politički razlog ili jedan od njih za sukob do kojeg je došlo između Marija Radića i većine dužnosnika i velike većine članstva Domovinskog pokreta sa zapravo tom nekakvom grupicom oko Penave je pitanje predsjedničkih izbora Zorana Milanovića. E to je za vas kao političkog analitičara i komentatora i dosljednog čovjeka napadanog u tom kontekstu velika poslastica. Kako je moguće, Dujmoviću? To nisam pitao, sa Palićem sam razgovarao više oko protuustavnom djelovanju Milanovića, odnosno protustatutarnom Penave kao nekakvim stvarima koji ih približavaju. Ali vas ću pitati, kako je moguće da Penava, koji je mene napadao, kada je cmuljio u društvu Ante Deura, zastupnika HDZ-a, i Kolinde Grabar-Kitarović na Vodotornju, ja sam iskreno podržavao doktora Miroslava Škoru. Penava me napadao da potporom Škori dovodim Milanovića na vlast. A on je nakon 5 godina Milanovićevog tjentišta, a ne Pantovčaka, iskreno iz petnih žila za Zorana Milanovića i prijeti izbacivanjem Radiću, Peternelu i drugima zato što su rekli da ni u kojoj varijanti neće držati Milanovića. Kako je moguće da čovjek koji je mene napadao radi potpore Škori i podržavao Kolindu, sada podržava Milanovića, čiji je ministar za ubojstvo njegovog šogora rekao kriva je rakija. Je li i ovdje kriva rakija ili je nešto drugo posrijedi? Gledajte, to je dno dna. To je za razinu jednog života dno dna. To doživite i sutra umrete. Jer je nemoguće, neshvatljivo, nevjerojatno da vam šogor tako strada, da vi ikad ruku pružite na tu stranu. A ono što je politički nevjerojatno, to je ljudski nevjerojatno, ono što je politički nevjerojatno, dakle da se u izbornoj utrci pojavi Tomislav Jonić, a da DP koji spada u taj krug iste sekunde ne kaže da će podržavati Tomislava. Koga ćete drugo podržavati? Mogu podržavati Primorce. Primorac ima svojih prednosti, mana, ovoga ili onoga. Ali za stranku poput DP-a potpuno je prirodno da ako nema svog kandidata, a to je svinjarija svoje vrsti, zašto nema? Jer je to nemoguće, kao što je svinjarija svoje vrsti, da nisu imali listu za dijasporu. Ali oprostite, Dujmoviću, prekid. Je li imamo vremena, ali vas ne prekidam, nego ćete nastaviti. Je li upravo to sam vas htio pitati? Ne imati listu za dijasporu, to je neki način potpore Milanoviću bio. Kao što i ne imati predsjedničkog kandidata na neki način potpora Milanoviću, je li tako? Apsolutno. I na to je trebalo po meni odmah reagirati, momentalno reagirati i ne dopustiti da se ta pošast širi.
Potpuno je neshvatljivo i potpuno je nevjerojatno da se dvojilo oko toga. Kao što je nevjerojatno da su se oni pregovori vrtili u kojim je moguće da DP ide sa SDP-om. Pa gledajte, to obesmišljava svaku priču. Vi se možete baviti ne poljoprivredom, ali ne politikom s tim tezama i s tim stavovima. Ako vodite zdravu desnu stranku i pojavaju vam se ovi kandidati, vi možete reći da dvojite između Joniša nekog svog kandidata. Ne možete, kako može u tu priču doći Milanović? I oni svi, sad se vraćam na to, gotovo kao moralni sukus, svi oni koji će sutra i danas i preksutra stati uz tu politiku moraju znati da staju za ovu politiku. Sad, ko se može s tim nositi? Ko se može pogledati u špigu? Život ide dalje, znate, život ide dalje. Te će sve istine ostati istine. I ti će ljudi morati se pogledati u špigu. Da su digli ruku za stranku koja kaže da za Juru i Bobana treba ovoga zakon reagirati. Ajmo sad na kraju emisije, Dujmoviću, imamo još desetak minuta. Jeste li pratili ove afere? Jer kada je govorio Penava o tome da ne treba ići ideološki, da je svjetonazor pod tepih, slično kao što smo kritizirali Most radi takvih najava ideološkog moratorija, on sada to provodi u djelo. Kaže, budućnost je da pričamo o gospodarstvu, o poljoprivredi, o ovom, onom. Ok, ali da spominju borbu protiv korupcije i marifetluka kao nešto što je važnije od svjetonazora, kako to oni onda s prstima u pekmezu? Eto, vidjeli smo sad, ajmo, da ne bi bilo da sam ja neki desničar koji iz desničarskih pozicija izmišlja, kao što kaže Čipe, iako je dolazi ovdje 1000 puta. Ajmo vidjeti ponovo, pa Dujmoviću, vi prokomentirajte. Nacional je sažeo strašne afere. Čovjek koji je došao za šefa njegovog kabineta, govorimo o Ivani Penavi, dakle je optužen za reketarenje poduzetnika koji su bili maloljetni hrvatski branitelji, Kormana. Nacional je otkrio, kao što ćemo sada ponovo vidjeti, da mu stranka plaća 1200 eura stan u zgradi gdje žive tajkuni. To je opet iz proračuna. Otkrili su i to da se, recimo, kupuju zemljišta oko Vukovara na trasama gdje će ići zaobilaznice. Otkrio je cijeli niz, kako bi rekao predsjednik Penava, marifetluka, a on je rekao da je upravo borba protiv ovakvih stvari važnija od ideologije. Kako vi na to gledate, cijenjeni gospodinu Dumović? Gledajte, zastrašujuće, tu nemate što reći. Tu vam novine ispadne iz ruke kad to čitam. Ja uvijek volim govoriti o ideologiji, odnosno o programu, jer mi se čini da je to meritum. I kad sam rekao da se nisam petio i doista se nisam reagirao ni na jednu od tih afera, one su naravno skandalozne same po sebi, ali meritum priče na koju ja ukazujem i o čemu sam reagirao i o čemu sam zapravo jedino pisao je ideologija, je program. Vi ne možete biti čelnik, ne čelnik, ne možete dolaziti iz Domovinskog pokreta i dignuti ruku za zakon koji će vratiti stanove, kadrovske stanove, oficirima JNA, Kosovcima i Udbašima. Zna se, pazi, čak se koristi ta sintagma kadrovski stanovi. Ja samo tu stvar hoću staviti u prvi plan. Svi oni koji tvrde da ovo vodstvo treba nastaviti, htjeli ili ne, dižu ruku za povratak kadrovskih stanovima, četnicima, Udbašima i Kosovcima. Ko može s tim zaspat noćas i u ponedjeljak mahat zastavom DP-a, ako Penava bude vodio DP, svaka mu čast. Gospodine Dujmoviću, kako ste doživjeli kada je Penava napao vas, mene i Z1 televiziju? Koliko puta je Penava bio gost kod vas u cijelom životu? To je skandalozno iz elementarne relacije. Dakle, političar nikada, ali on to ne razumije, ne može napadati novinara, a pogotovo ne poimenično. A zašto je on napao mene? Ja sam u cijeloj ovoj aferi reagirao dva put, a zapravo jedan jedini put oko iste priče. Prva se ticala zakona koji su izglasali u vladi o manjinama, dakle o čemu pričam, kadrovski stanovi, i ne samo kadrovski stanovi, Z4. I druga je bila
Dabrina priča o tome da ko je pjevao Juru i Bobana, ako po zakonu neko odgovara. Sad pazite, vi ste čelnik DP-a i mene, koji protestiram zbog te stvari, prozivate kao negativca. Pa tko ste vi i što ste vi, ako je novinar koji to... I ko su ljudi koji podržavaju to? Pa gdje su ti heroji koji vele, da, treba napast Dujmović. Dakle, u redu je Dabro. Da veli, hapsite ove u Imotskom koji pjevaju za Juru i Bobanu. Da, da, nek dignu ministri ruku u zrak zato da se dodele kadrovski stanovi. A kaj bi nama, Dujmoviću, kaj bi meni i vama napravili Penava i slični kad nas tak prozivaju nakon što smo bili skroz dobri prema njima da je 47. 8. ili 72. prva? Pucali bi nam u glavu 47. a 72. bi dobili 20 godina. Pa onda smo još i dobro, Dujmoviću, nas dvojica prošli. Pa da. Ali ajde sad da vidimo još jednu licemjernu situaciju koju moram razotkriti, a tiče se i novinarskog posla. A vi ste radili na HRT-u i na mnogim drugim televizijama, vaše opasne veze i mnoge druge situacije, pa to su bile briljantne emisije. Ali vidite, oni mene optužuju da montiram. Sad ćemo vidjeti primjer kako oni montiraju. I još k tome moraju ljudi znati kako je stvar počela. Sjećate se onog pogrešnog, navodno, križanja doktora Peternela? I bilo je potpuno očekivano da se njemu ruga ljevica i lažni desničari. Ali da se ruga Ćipe, koji je pored njega na grobu Ante Starčevića kada se to dogodilo, jer je čovjek brzinski išao popraviti trakicu na vijencu, to nisam očekivao. I sad, evo vam primjer medijski, a Dujmović će prokomentirati nakon priloga. Dakle, mene se napada da sam prozvao Ćipu zbog pogrešnog križanja. Je točno. On je prvi što ćete vidjeti iz snimaka koje slijede, napao svog stranačkog do jučerašnjeg prijatelja kojeg je upravo zbog toga branio Igora Peternela po špranci ljevice. A onda sam ja upozorio na to njegovo licemjerje, kako zbog fotelje, stolice i borbe za mjesto zamjenika predsjednika stranke, kao da nema dovoljno drugih funkcija, koristi metode ljevice u napadima na svog stranačkog prijatelja, kamerada, suborca. Prema tome, to je licemjerno. I onda smo primijetili da taj čovjek se isto krivo prekrižio, a za to je kao i ljevica napao prvi Peternela. I onda smo to objavili. Nije riječ o snimci Bujice, nego HRT-a. A onda je Ćipe, veliki vjernik, išao korak dalje i optužio mene da lažem, svjesno lagajući svima vama. Jer on dobro zna da je njegovo prvo križanje, koje je objavila Nova TV, bilo ispravno. A drugo koje je objavio Dnevnik 2 Hrvatske radiotelevizije, bilo pogrešno i na brzinu, kao što je bilo Peternelovo na grobu Ante Starčevića. I to nije bizarna ili banalna afera, iako se s njom sprdaju lijevi mediji. Jer kada je Peternel za tako nešto bio okrivljen, tada je to bila važna afera. Tada se smjelo rugati Peternelu. A ovdje je sad bizarno i banalno. Neka lijevi mediji koji se šprdaju iz ove situacije i nazivaju afera Oče naš, pogledaju naslove i tekstove o tome kako su vrlo ozbiljno sprdali Peternela. A ovdje je stvar u tome da vam je Ćipe lagao, jer je pustio križanje prije jela, pa je ispravno izmolio Oče naš, pa je onda pustio drugo križanje za koje je mene okrivio da je lažno, a zapravo maknuo logo Hrvatske radiotelevizije, presjekao ga je da bi tvrdio da sam ja lažljivac, a Ćipe, prijatelju, pobratimu me mio, lažljivac si ti, i o tome svjedoči sljedeći prilog. Igora Peternela ću bar naučiti da se prekriži kad bude se čitali izborni rezultati, da se bar nauči prekrižiti. Da se bar nauči prekrižiti. Sina i Duha Svetoga. Amen. Da se bar nauči prekrižiti.
Igora Pertenela ću bar naučiti da se prekriži kad bude se čitali izborni rezultati, da se bar nauči prekrižiti. Da se bar nauči prekrižiti. Kolega Dujmoviću, ja ću reći gledateljima i vama, žalostan sam i odvratno mi je što sam se našao ni kriv ni dužan u ovoj situaciji i lažnoj aferi koju je zapravo inicirao Čipe napadom na Peternela po špranci ljevice. I sad ne morate vi ovo komentirati, jasno je da je lagao, nego je li žalosno da sad ljevica nad svim ovim likuje? Je li to pobjeda ljevice, a pomogli su Čipe i Penava koji su za Milanovića? Kolega, poštovani kolega, moram reći, nije to moj svijet. Nije to moj svijet i ja, vidite da ja sam dva put reagirao u ovoj cijeloj aferi u trenucima kad sam mislio da je nužno reagirati, tiče se gole politike. Ja bih rađe okrenuo sa Čipi i rekao, je li moguće da vas ne smeta, da niste prosvjedovali, zamislite da je HDZ to izglasao bez DP-a, recimo da DP nije u vlasti. Ja mogu zamisliti predstavu Čipe koji napada isti ovaj zakon koji traži povratak kadrovskih stanova. Je li moguće da vas to ne smeta? Je li moguće da vas ne smeta cijeli ovaj plan Z4 za koji je stranka čvrsto stala? Kako je moguće da nemate potrebu na preskonferenciji reći ja se ne slažem sa stavom glavnog tajnika moje stranke koji kaže ko pjeva Juru i Bobana, neko odgovara po zakonu. To je meritum moje priče. To je ono što se zove totalus politicus. To je ono što ja pratim i gledam. Kako je to moguće? Ja se on prekrižen, ali sutra, dakle u ponedjeljak i utorak ga neće niko pitati kako se prekrižio. Je li moguće? Ne samo sutra. Pazite, ta odluka na vladi otišla je svim ministarstvima. Nema šanse, ne postoji nikakva mogućnost da Plenković to promijeni. Sutra će ministarstva dobiti nalog da u sljedeće 4 godine provuku sve ono za što su Penavini ministri digli ruku. Mogu vam nešto reći, gospode Dujmoviću. Mi smo objavili prije 2 dana, i to je posve točno, da je recimo u ministarstvu graditeljstva, Bačićevom ministarstvu, jedna od šefica uprave iz Vrhovina, jedna od članica SDSS-a, čiji je suprug pravoslavni protak koji ubire keš za najam prostora na Cvjetnom trgu u Zagrebu za SPC. Dakle, ljudi skloni Domovinskom pokretu su bili mobingirani godinama, zadnje 2-3 godine, od njezine strane. Među njima i stradalnici i tako dalje. I ta šefica uprave je ostala na funkciji, a tajnik državni kojeg je doveo Ivan Penava, za kojeg vi i ja nikad nismo čuli, neki Vlajčić i tako dalje, je feštao s njom i nastavio, oslavio je svoj dolazak i njezin rođendan i zapravo nastavio šikaniranje naših ljudi, a ona je ostala na funkciji kao članica SDSS-a, šefica uprave koja odlučuje upravo o stanovima sutra i kadrovskim za oficirčine JNA o kojima vi govorite. Pa to je zastrašujuće. Ja imam riječ, ja ne znam kako apelirati u ovoj noći uoči velikih odluka, nakon kojih Hrvatska sasvim sigurno će izgledati drugačije. Da li ljudi razumiju da sutra, ako cijela priča u DP ostane ista, da je ova politika sa povratkom stanova oficirima, JNA, časnicima, kosovcima, udbašima, ovaj segment o kojem vi govorite, da je to potpuno normalna stvar, dakle da je to dio nove politike za koju DP, a onda i ovi koji ga podržavaju, uključujući sve heroje širom Hrvatske, branitelje koji su tako zdušno stali uz njega, nose dio odgovornosti za to. Nema preksutra, nismo znali, jer danas sve znamo. Ta vlast je digla, ovi su ljudi digli ruku za to, to će sutra biti dio, to već je dio programa i dijela politike ove vlasti, on će se implementirati. Odgovornost za to nose ljudi koji su iza toga stali. Da li ljudi imaju svijest o tome? Da li razumijete? Pustite sad Penovo i Radića. Da li razumijete da ovo što se do sad dogodilo je skandalozno iz perspektive jednog DP-a i da vi koji stojite iza te politike ili iza Penove sutra i preksutra snosite odgovornost za to? Ja, to je jedino pitanje koje ja imam. Još eto, možda
odgovor na pitanje kako je to moguće da je jedan onako sitni detalj, a to je razotkrivanje koje je redakcija Bujice, a pripremamo to kao posebnu temu, onako razotkrila zajedno sa nekim ljudima iz našeg sigurnosnog sustava, iz policijske uprave Virovitičko-Podravske, iz braniteljskih krugova u tom kraju. Evo da vidite sad, lik koji broji glasove na samoru DP-a zove se Daniel Spajić. Braniteljske udruge, HVIDRA, neke druge, izvori iz redarstvenih sigurnosnih krugova su me jučer upozorili da je ujak tog čovjeka zapravo netko tko iz Banja Luke ne smije ući u Hrvatsku, jer je zajedno sa takozvanim osloboditeljima Dragoslava Bokana, Bokanovim četnicima i Šešeljevim belim orlovima sudjelovao u zločinu 91. u prosincu u hrvatskom selu Vočin. Zove se Rajko Vlajsavljević. Dakle, Spajić ima ujaka Rajka Vlajsavljevića koji se skriva u Banja Luci zbog to i ne smije u Hrvatsku radi sumnji u zločin u Vočinu, a on će sutra u nekoj mračnoj sobici brojati glasove izaslanika na izbornom saboru DP-a. Je li to možda razlog za, jedan od razloga za sve ovo, je li to možda način na koji se recimo bi mogla srbijanska BIA uplesti u izborni proces u jednoj važnoj stranci za politiku i hrvatsku budućnost? Moram se vratiti na svoju staru tezu ovoga. Nije to moj svijet. Ja razumijem o čemu vi govorite, to je naravno problematična priča, to je naravno skandalozna relacija. Vratio bi se na ovo. Ne bi se vratio na pojedince tog tipa, vratio bi se na cijeli ovaj narativ koji podržava, dakle koji je protiv Radića, a podržava Penavu. Htio bih apelirati na to, ljudi, ako podržavate, ne radi se o tome da ja mislim personalno ovo ili ono. Ja mislim naravno da je Radić bolje rješenje od Penave, ali ne radi se tu o personalnoj stvari. Politika koja je do sad pokazana, politika koja je izglasana, riječi koje su izgovorene, glavni tajnik, ne bilo ko, glavni tajnik, to je prvi čovjek do toga, kaže hapsite i za Juru i Bobana, nek se ureduje po zakonu. Pa kako možete stati za toga? Ja se uvijek vraćam na isto i to je meritum mog teksta. Vraćate se, to je Z4. Pazite, 40 kulturnih centara. Sad još gradite ove OPG-ove, nisam uopće u tu temu ušao. Onda imate ove mirovine razno raznim štrpcima, ovakvim ili onakvim. Na to sve imate povrata kadrovskih stanova. Vi se sad pogledajte sliku bivše Jugoslavije. Imate Crnu Goru koja je pala. Uče Dujmović, ispraznila mu se vjerojatno baterija, ali ako se vrati, možda ga još za kraj malo uključimo, ako se ne vrati, onda ga srdačno pozdravljamo. Nije cenzura, moje baterije su malo jače od ovih Samsung ili iPhone, ali ajmo da budemo pozitivci na kraju. A onda jedna najava za ponedjeljak. Ajmo sada vidjeti kako reagiraju sjajni ljudi. Legende Zagreba, legende Hrvatske i koga podupiru. Točno se po tim ljudima vidi kako u Hrvatsku želi stvarati Radić, ako za to dobije priliku, a ovo što živimo vidimo kako Hrvatska propada sa onima koji su fake, koji su nažalost eto prevarili i Dujmovića i mene i vas. Ali ajmo sad vidjeti ono nešto što je šarmantno, ugodno, lijepo, pristojno, građanski, hrvatski, antijugoslavenski, antikomunistički, istinski, domovinski i radićevski. Ajmo vidjeti potporu Barbare i Džimija Stanića, dame na prvome mjestu Džimi, koju su dali Mariju Radiću, ne zato jer ih je zvala Bujica pa smo to namjestili kao što bi rekli ovi koji nas optužuju za montaž. Ovo je potpora za koju su saznali novinari te portala kada su nazvali fenomenalnog i jednog, kako bi rekao, onako
200-godišnjaka Džimija, jer nije bitno što ima 95 i što Barbara kao da ima 50. Živeće oni i 200 godina ako treba, jer to su zaslužili. Barbara i Jimmy Stanić. Penava nas je razočarao. Naš izbor je Mario Radić. Mislio sam da od Milanovića i Plenkovića ne može gore. Ali ovo što se događa u Domovinskom pokretu je strašno. Nikamo to ne vodi. I žena i ja jako smo razočarani. Penava nas je razočarao i mi smo ga otpisali. Gurno nas je u ruke HDZ-a. Zbog toga sam najviše srdit i to mi je dovoljno da ga zauvijek otpišem. Nije nam jasno ni što se događa sa Stipom Mlinarićem Čipom. Što on to radi? Zar su svi poludjeli? Naš izbor je Mario Radić. Ima moju i Barbarinu podršku. I Steven Nikola Bartulica treba imati veću težinu u Domovinskom pokretu, a crveni Ferrari mu uopće ne zamjeram. To je bila dobra zajebancija. Stjepan Jimmy Stanić za T-Portal. Za sljedeće gostovanje zbog ovih izjava Barbare i Jimmy Stanića, crveni Ferrari, dragi Jimmy, znam da gledate, će dovesti u Bujicu gospođu Barbaru. A ja ću rezervirati jedan crni za vas, sve ćemo to snimiti i nek pate dušmani. To bi bilo sve za večeras. Moje baterije drže duže nego Dujmovićeve u njegovom skupom telefonu. Hvala lijepa Tihi još jedanput na javljanju sa Island Hvar. Sutra apeliramo na dostojanstvo, na uzuse, na nenasilje. Ima zaštitara i zaštitara. Sramota je da se došlo do toga da se neki boje pa namještaju pa ih moraju angažirati. Pratit ćemo što god da bude, Bujica ide dalje. A najava koja slijedi je jamstvo vama, drage gledateljice i cijenjeni gledatelji, da one koji su nas prevarili i za koje smo mislili da su pošteni, a ne žive čak niti blizu pošte, bez obzira na ishod, nećemo ostaviti na miru. I sada ekskluzivna najava jedne ispovijesti čiju ćete širu verziju imati prilike vidjeti u ponedjeljak u Bujici, a to je ispovijest uglednog vinkovačkog poduzetnika kojeg su reketarili, nažalost, a mi za to nismo znali, Ivan Penava i šef aktualni, kojeg nitko u Domovinskom pokretu od utemeljitelja ne poznaje, njegovog saborskog ureda Darko Matanić. Kao... Jesam u dogovoru bio za posao. Jesam. Dobio sam broj od njega i našli smo se u gradu. Ja njega pitam, imam problema ti i tih. On mi je rekao, lako ćemo riješiti probleme. A on je stavio izlazio van sa Matajićem, dogovarao da to moram dati 200-300 tisuća kuna da preko ode firma 2 Andrićevića u stečaj. Ja sam to pristao u startu, ali nisam imao novaca posle. I on izdirao papire pedao. Stranke sam se upisao, ja i žena, glasali smo za njih prvi put u povijesti, ja smo glasali neko drugo za njih. Došao je čovjek, ime, prezime, vamo tamo je mi upisao da se učlanjamo stranku tu kod njega. I poslije ja njemu ostavim poruku, a Ivane, možeš ti malo manje pomoći kad se to sve planirao, nikad nije odgovori. Gospodina Matu Andrićevića, koji tvrdi da su ga reketarili Penava i Matanić, snimili su jutros teško bolesnog, zato jer je doživio moždani udar nakon onoga što su mu napravili, kolege sa Slavonske televizije. Ovo je bila samo kratka najava, šire priče koju nastavljamo radi pravičnosti i radi naše profesionalne novinarske dužnosti prema takvim ljudima,
preko kojih se gazi, koje se iskorištava prema njihovim navodima, prema njihovim navodima ih se i reketari, i kad ne pristanu platiti reket, a pitanje je koliko se još ljudi našlo u toj situaciji, onda ih zgaze i unište, jer oni to mogu. Jer oni imaju političku moć koju crpe na ovaj ili onaj način iz netuđmanovog HDZ-a. I zato mi idemo dalje s tim pričama i vidjet ćete u ponedjeljak, bez obzira na sutrašnji ishod. Da ne bi ispalo da smo sve ovo radili do sutra, pa od ponedjeljka neka nova ploča. Ne. Mi ostajemo isti, mi vas nećemo iznevjeriti i zbog toga vi i gledate Bujicu i zapravo dovodit ću ovdje i druge ljude. Više nema ovdje čak niti favoriziranja ove ili one opcije. Svi sa desnice su od sad dobrodošli, s mnogima sam se i čuo. A istina je ta koja pobjeđuje, nadamo se i sutra, na jednom demokratskom okupljanju po, nažalost, nedemokratskim pravilima, ali na kraju se zapravo sve zbraja, neću reći mrtvi broje, neka budu svi živi i nek nam živo srce bije. Hvala vam lijepa na pozornosti. Gledali ste treću po redu Bujicu specijal na početku 16. sezone koja će ove godine preteći brojku od 1900 emisija, 15 godina, 3 emisije tjedno, neka drugi vide kako se to radi. Doviđenja.